sobre. Molim kolege fotoreportere da zauzmu svoja mjesta za koji trenutak krećemo. Hvala vam lijepa.
Hvala lijepa, kolege. Dame i gospodo, poštovani gosti, uzvanici, dragi prijatelji, svima vam želim dobar dan. Lijepo vas vidjeti u velikom broju. Dobrodošli u zagrebački hotel Esplanade. Dobrodošli na konferenciju Požari u Hrvatskoj, obrana i prevencija iduće, dakle, 2019. godine. Ovaj skup se održava u organizaciji Jutarnjeg lista, u suorganizaciji čak triju hrvatskih ministarstava, Ministarstva obrane, Ministarstva unutarnjih poslova i Ministarstva poljoprivrede, a podržavaju ga i velike kompanije Hrvatske šume, AKD, Odašiljači i veze, Croatia osiguranje, Hrvatski telekom i Flamifer. Danas je, 26. studenoga, evo Zagreb se polako, ali sigurno priprema za božićne blagdane i za adventsku navalu turista, a upravo je ovo hladno doba godine najbolje vrijeme za početak ozbiljne pripreme nove požarne sezone koja nam stiže već za nekoliko mjeseci. A što smo naučili iz čitavog niza požara koji svakoga ljeta haraju našim priobaljem? Jesmo li imali sreće u izbjegavanju ogromnih ljudskih gubitaka kakvi su se nažalost dogodili i ovih dana u Kaliforniji, ali i ovoga ljeta u Grčkoj? Ili naš sustav u stvari dobro funkcionira i prevenira takve teške tragedije? Koliko je važan nadzor iz zraka i kakve se novosti ove sezone uvode u ranom uočavanju požara? Što se može učiniti u prevenciji, a što u boljem opremanju i organizaciji zračnih i kopnenih snaga koje požare gase kad već izbiju? Koje se promjene pripremaju u zakonskoj regulativi, a koje u spajanju postojećih službi u našoj zemlji? I kako se uopće održavaju šumski putovi, protupožarne prosjeke, šumska masa uoči požarne sezone? Dakle, čitav niz pitanja nameće se uoči početka ovoga skupa, koje su svojom nazočnošću uveličali brojni visoki gosti i uzvanici. Prije svih potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević. Upravo nam se pridružuje i potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić. Pozdravimo ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića. S nama je danas i savjetnik predsjednice Republike za obranu i nacionalnu sigurnost Vlado Galić. Načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske general zbora Mirko Šundov. Pridružio nam se i zadarski župan Božidar Longin. Naravno, pozdravljam i sve nazočne generale, visoke časnike, pripadnike Oružanih snaga Republike Hrvatske. Osobito mi je drago da mogu pozdraviti generala Mladena Markača. S nama je i predsjednik Uprave Hrvatskih šuma Krunoslav Jakupčić. Potom glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković. Predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice Ante Sanader. Ravnatelj Državne uprave za zaštitu i spašavanje Dragan Lozančić. Pročelnik Hrvatske gorske službe spašavanja Vinko Prizmić. Puno je vrlo važnih ljudi u hrvatskom sustavu obrane od požara i prirodnih katastrofa. Dugo bi mogao nabrajati, ali ovdje ćemo stati, pa onda pozdravljam sve vas koji ste svojom nazočnošću uveličali ovaj skup. On je zamišljen interaktivno, dakle na kraju ovog našeg skupa, ove konferencije, bit će panel rasprava s moćnom gomilicom, moram reći. Svi vi ste pozvani postavljati pitanja, dignuti ruke, ja ću doći do vas s bežičnim mikrofonom i moći ćete adresirati svoje pitanje nekom od naših panelista. A kako je red, naravno vrijeme je da čujemo uvodni pozdrav organizatora. Pozdravimo glavnog urednika Jutarnjeg lista, kolegu Gorana Ogurlića. Evo, poštovani potpredsjednici vlade, poštovani ministar unutarnjih poslova, poštovani uzvanici, dragi gosti, poštovani predstavnici hrvatskih vatrogasaca, Hrvatske vatrogasne zajednice, Hrvatskih šuma, Državne uprave za zaštitu i spašavanje, Gorske službe spašavanja, uglavnom, dragi svi predstavnici obrane od požara i ljudi zainteresirani za našu današnju temu. Ova statusna konferencija, nastavak je konferencije koju smo održali prije točno godinu dana u Zagrebu, nakon jedne od najtežih protupožarnih sezona u novijoj hrvatskoj povijesti. Bio je to društveni alarm da se poboljša organizacija, osiguraju sredstva nadzora, te uvedu protokoli
koje do tada ili nismo imali ili ih nismo primjenjivali. Na današnjoj statusnoj konferenciji vidjet ćemo što se sve dogodilo tijekom ljeta 2018. godine u Hrvatskoj, kako smo funkcionirali u protupožarnoj zaštiti, koliko su se štete dogodile, a vidjet ćemo i zanimljive primjere najvećih požara na našem području. Gospodin Tucaković prezentirat će nam opis cijele protupožarne sezone koja je s dolaskom hladnijih dana, nadamo se, završila. Zanimljiva prezentacija bit će i ona gospodina Botice od Odašiljača i veza, koji su ove sezone sa svojim novim sustavom nadzora pratili sve požare i upozoravali nadležne službe. Taj sustav predmet je interesa više zemalja u okruženju, pa i to dokaz da možemo i sami napraviti sustav koji ima posebnu vrijednost. No čini se da je ključna dobit ove sezone dobra suradnja na relaciji Državne službe za zaštitu civilna spašavanja i triju ministarstava obrane, poljoprivrede i policije. Stoga se još jednom zahvaljujem ministrima što su osobno došli govoriti o iskustvima ove sezone i pripremama za iduću. Možemo zaključno reći da smo imali sezonu u kojoj nije bilo puno požara kao 2017. No činjenica je da je uveden sustav domovinske sigurnosti, uspostavljeno operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama, a u tijeku su i novi procesi integracija poslova civilne zaštite u Ministarstvu unutarnjih poslova. Ova statusna konferencija ponovno ima i međunarodni karakter, jer je s nama voditelj vatrogasnih operacija meteorolog u Grčkom centru za koordinaciju vatrogasnih operacija. Obzirom na okolnosti, siguran sam da će njegovo izlaganje biti posebno poučno. Na kraju ćemo održati panel sa ključnim ljudima u obrani od požara i sa setom zanimljivih i aktualnih pitanja. Ova konferencija prenosi se uživo i putem jutarnje HR. Želim se zahvaliti svima koji su dali potporu, te se zahvaliti svim medijima na praćenju. Svima želim ugodan dan i dobar rad. Hvala. Hvala lijepo i kolegi Ogorliću na ovim riječima dobrodošlice. A što se to konkretno događalo prošle, odnosno ove godine, koje smo pouke iz toga izvukli i kako se pripremamo za novu požarnu sezonu, reći će nam glavna osoba za to zadužena, to je glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković. Poštovani potpredsjedniče Vlade i ministre obrane gospodine Krstičević, potpredsjedniče Vlade i ministre poljoprivrede gospodine Tolušiću, ministre unutarnjih poslova gospodine Božinoviću, poštovani generali, pomoćnici, poštovani, ja bih ovdje istaknuo i pozdravio našega počasnoga predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice, prvog predsjednika ratne vlade gospodina Gregurića, predsjedniče HVZ-a, prijatelji, vatrogasci, vatrogasni zapovjednici, županijski javnih postrojbi, gospodine Lozančiću. Evo, sve vas skupa lijepo pozdravljam i drago mi je da smo ovdje svi skupa. I upravo ovo što smo svi skupa ovdje i prošle godine bili smo skupa je dalo rezultat. Zašto? Zajedničko djelovanje svih nas, svih ministarstava, ljudi zaduženih, zapravo činili smo jedan sustav domovinske sigurnosti. Znamo da je donesen i zakon o domovinskoj sigurnosti, strategija nacionalne sigurnosti i sve, vjerujte mi, dalo je rezultata jer smo bili zainteresirani, željeli smo. Meni dozvolite ukratko da iznesem rezultate požarne sezone 2018. godine. Naravno, cjelokupna sezona je provedena nakon, znači, plenarne sjednice od 9. listopada, uključivanja svih ministarstava, okruglih stolova, konferencija koja smo odradili, znači, u jednoj analizi sezone koja je bila sveobuhvatna i zaista bilo je dobro biti prisutan. Uočeno je identificirano 93 nedostatka, te je dano 113 čak prijedloga za poboljšanje kako kratkoročnih mjera, tako srednjoročnih i dugoročnih mjera koje su trebale se provesti. Ono što je dobro, da smo bili svi aktivni i da smo provodili i zapravo rješavali probleme koje smo i uočili. Znači, napravljen je novi program aktivnosti i ono što je dobro za Republiku Hrvatsku jeste program aktivnosti Vlade Republike Hrvatske. Ne samo da je to papirnati dokument, on je praćen financijama i zaista svi sektori, znači svi subjekti Vlade Republike Hrvatske koji ga provode ili sudjeluju u njemu, daju zaista jedan veliki svoj doprinos i još su bili puno, puno značajniji. Dodani su novi subjekti, mjere su propisane i pooštrene su mjere. Znači, i jači je bio nadzor. Ono što je vrlo bilo bitno, rad Ministarstva unutarnjih poslova, zaista i rad na terenu, ljudi, dečki koji su bili na policijskim upravama, zaista su bili dobri, a i suradnja, posebno sa našim županijskim vatrogasnim zapovjednicima, je bila na nivou. Osim, znači, nije bilo dodatnih velikih šteta, znači,
dijelom na infrastrukturi i na okolišu. Imali smo i stradale prošle godine, ozlijeđeno je 7 vatrogasaca. Znači imali smo, sjetite se onog ozljeđivanja, znači koje smo imali na području Brača, imali smo ozljeđivanje, znači na području kad smo gasili onaj brod kod Slanoga, imali smo, ja bih nazvao, napade na vatrogasce koje smo i osudili, hvala svima koji su osudili, znači onaj napad u Šibeniku, znači eksploziju koja se dogodila na utakmici Hajduka. I zaista promptno reagiranje ovdje svih struktura dalo je svojega rezultata. Smrtno je stradala jedna osoba na području kontinentalnog dijela Republike Hrvatske. Imali smo 2 evakuacije ove godine koje su provedene pravodobno i ono što je bilo bitno za daljnji tijek evakuacije, imali smo plan. Znači, onog momenta kad se dogodio požar na području Orebića, postao je plan za evakuaciju još 1500 osoba koje treba oko se napraviti. I što je vrlo bitno u tom trenutku da je jedinica lokalne samouprave zajedničkim djelovanjem bila spremna i na takve situacije. Troškovi koji su nastali u prošloj godini kreću se oko 27 milijuna, znači sada smo rebalansom 2 milijuna kuna dodali, trošak je nastao zbog povećanja iznosa sredstava za sezonske vatrogasce. Najopterećenije županije su naravno bile Dubrovačko-neretvanska, Zadarska, Šibensko-kninska, Splitsko-dalmatinska, najviše požara bilo u Splitsko-dalmatinskoj, a najviše izgorene površine bilo je, rekli bi, u vrhuncu same sezone koji se dogodio krajem 9. mjeseca i vidjeli smo 2 požara koja su tamo se bila, to je bio Orebić i Kula Norinska, a ne zaboravimo ni onaj požar koji se dogodio u Konavlima, gdje je zaštita također tražilo veliki angažman ljudi. Ono što je utjecalo na ovu sezonu, to su meteorološke prilike prije svega, znači bio dobro raspoređene su bile padaline, ona je bila lokalno češća, posebno u zaleđu u priobalju, i izostale su takozvane suhe bure kojih je u 2017. bilo jako, jako puno i trajale su dugo. Posljedica su bili nepovoljni uvjeti za nastanak i širenje požara i manji je bio broj nekontroliranih spaljivanja. Rezultat je bio znatno blaža požarna sezona. Vidimo kako je to izgledalo, znači 17.7.2018. i kako je to bilo 17.7.2018. Vidimo i sami opet u ovoj godini, znači imamo 28. kako je to izgledalo, vidimo da je sam klima i mogu ovdje istaknuti jednu dobru suradnju sa Državnim hidrometeorološkim zavodom gdje smo na dnevnoj bazi zapravo imali prognoze, niske struje, izmjene vjetrova i kad je to bilo potrebno, zaista su Državni DHMZ bio na raspolaganju i davao je podatke u mikrolokacijama i vremenu, vrlo kratkom vremenu što će se dogoditi. Ono što je poduzeto bilo, imali smo 1116 profesionalnih vatrogasaca, znači imali smo ono u ovoj godini, na 15 mjesta smo imali dislokacije sa 90 vozila, na 15 mjesta 90 ljudi, 21 vozilo, 1113 sezonskih vatrogasaca, 200 pripadnika vojske koja je bila raspoređena, znači imali smo je Benkovac, Knin, imali smo Sinj i Divulje, znači u roku sat vremena mi smo imali 100 vojnika odmah na raspolaganju, a narednim trenucima, što je vrlo, vrlo, dao jedan veliki doprinos i snagu cjelokupnom sustavu zaštite od požara. Snage interventne i temeljne policije, već sam rekao, jako dobru suradnju i rad dečkih na terenu. Ja tako zovem dečki, zaista surađujemo jako dobro. Interventne timove za spašavanje HGSS-a, DIP-a, MORH-a. Znači, to je uspostavljen prvi put u povijesti helikopterski tim za spašavanje u Divuljama. Je bila jedna posebno opremljena prostorija gdje su zajedno djelovali HGSS, pripadnici državne intervencijske postrojbe i ministarstva obrane. Znači, Vinko, nećemo se svaditi, vidite, pokušao je Goran da nas posvadi, ali neće nas niko, ili Mislav, ne može nas niko posvaditi, svi radimo na dobrobit naših građana. Evo, ovo su bile dislokacije koje su bile uspostavljene na području priobalja. Naravno, napravljen je i daljni plan je postojak, znači, uzbunjivanja vatrogasaca, to smo vidjeli na području Kule Norinske i na području Orebića. Što se tiče samoga broja požara, statistike su takve, znači one drugačije ne mogu biti, znači prema pristiglim podacima u vatrogasno operativno središte, vidite da imamo, broj požara je znatno manji, čak sa 58%, izgorjela površina je bila 86.521 hektar, dok je ove godine zaustavljeno na 3.582 hektara, što je daleko, daleko manja, što je, možemo reći, zaista dobro, ili oni kažu 95, ja kažem samo 4%, od prošle godine izgorilo površine. Indeks požarne opasnosti je zaista, vidjet ćemo dalje u analizi, daleko najmanji u promatranom razdoblju.
napravili smo i 10-godišnji prosjek gdje vidimo znači, koliko ukupno izgori površine tijekom godine. Ovo je prikaz, znači da vidimo malo i slikovito kako je to izgledalo, znači što se tiče izgorelih i opožarenih površina u priobalnom i krškom dijelu za razdoblje 2008-18. I imamo ovu zadnji stupac, to je gdje imamo središnji, odnosno srednji prosjek. Opet broj raslinja, broj požara, vidimo da je 2014. imala najmanji broj požara, a ove godine ipak nešto bilo više požara, ali je zato najmanja izgorila površina. Što se tiče same izgorile površine, vidimo da također smo imali 2014. manju, znači ovo je druga po redu izgorila površina na području priobalja. A što se tiče samog indeksa opožarene površine, broj hektara po požaru, on je daleko najmanji u do sada promatranom razdoblju. Ovo što se tiče ukupno za Republiku Hrvatsku, to je broj opožarene površine, imamo također, on je isto dosta nizak u ovoj godini bio. Statistički podaci za sve županije koje vodi vatrogasno operativno središte. Vi znate da se od ove godine uvodi i novi sustav upravljanja vatrogasnim intervencijama, znači gdje smo prilikom pristupanja ovim fondovima, zajednički državna uprava zaštitu i spašavanje i Hrvatska vatrogasna zajednica napravili taj sustav. Ovdje imamo prikaz požara raslinja 2018. gdje su sudjelovale zračne snage ili državne intervencijske postrojbe. Imali smo i 118. 2017. vidite da je to jedna velika, velika razlika i kako to izgleda. Znači svaki požar je po ovoj točkici vođen i u sustavu ZEOS-a on se može pratiti, vidjeti karakteristike sudionici i sve ono što se događalo na tome požaru. Što se tiče samih zračnih snaga, ovdje možemo istaći samo jednu veliku pohvalu suradnji Ministarstva obrane Republike Hrvatske i Državne uprave zaštitu i spašavanje, Ministarstvo unutarnjih poslova, što se očitovalo najviše i u samome zapovjednom mjestu gdje je ta razmjena informacija bila odmah, sada i donošenje odluka je bilo na vrlo visokoj razini. Ovdje se zaista zahvaljujem svim pripadnicima MORH-a, MUP-a i ljudi koji su zaista pomogli u ovome. Da ne navodim, vidite same statističke podatke koji se bitno razlikuju u odnosu na prošlu godinu i nadam se da se nešto malo i uštedilo, da možemo nastaviti dalje sa opremanjem i dalje. Evo, to je znači, jedna od mjera bila, jedan rezultat mjera, ovdje posebno zahvali Ministarstvu unutarnjih poslova, oko opremanja, opet MORH-u, znači zajednički smo sve skupa to radili, vidite kako je to bilo do 2017. 2018. imamo jedan reprezentativni centar i ponosni smo na njega i možemo reći da, evo, jedna zahvala svima ovdje, izaslanice predsjednice, oprostim, sam vas pozdravio, ali evo zahvala i predsjednici Republike Hrvatske, vladi Republike Hrvatske, ministarstvima. Zaista dobili smo nešto što možemo pokazati i prikazati. Ono što treba dalje utjecati jeste da on dobije 365 dana svoju funkciju, ne samo u vrijeme ljetne sezone, nego da on ima funkciju i za jedinice lokalne samouprave, područne samouprave, za županiju, Splitsko-dalmatinsku, ali da postane jedan centar obuke za sve što je potrebno. Znači, i koristiti ga naravno u drugim kriznim situacijama. Vidimo poplave, vidimo sve što se događa, da imamo mjesta i prostora i imamo, možemo, otkud možemo rukovoditi, ne samo ovo, nego uključiti ga i u sustav domovinske sigurnosti, otkud se mogu voditi i druge akcije. Sama terenska vježba koja je prethodila samoj sezoni, Livex ili Sigurnost 18, vidimo, ona je održana na 4 različite županije. Imali smo jedan modul iz Republike Slovačke. Vidjeli smo kako funkcioniraju svi ti modeli prihvata stranih. Vidjeli smo zaista jedan rad službi i kada nismo ih gledali direktno na terenu, znači vrhunac vježbe je bio kod Stankovaca, gdje smo imali uključivanje znači, i dokinga, gdje smo vidjeli uvođenje novih strojeva u sam sustav gašenja požara, u minska polja, da zaista ovdje smo imali što svi skupa vidjeti, možemo biti ponosni na tu vježbu. Znači ono što je novo, to je nova aplikacija koju možemo u operativnom središtu gledati zapravo gdje su požari, koje su snage, što se gori, što se događa. Evo ovo je prikazano kad smo imali ukupan broj 10 požara aktivnih. Znači to je jedan prikaz da je na jednom mjestu sve vidimo i pratimo. To je također još mogućnosti tih aplikacija koje koristimo u zapovjednom mjestu, a one značajnija preventivne aktivnosti temeljem dosadašnjih zapažanja, što je bilo ove godine i zaista je bila odluka donešena svakodnevnog izviđanja iz zraka i traktorima, što se pokazalo vrlo učinkovitim, djelovanjem odmah na terenu i ubacivanje novih snaga. Uvedeni su dronovi,
Znači, posebno na područja koja ne pokrivaju kamere, to je jedna novost također, znači uvođenje Hrvatske vojske koja je došla na teren i zaista smo tu sliku mogli i imati u Divuljama. Imali smo veći broj, izviđanje putem zemaljskih snaga, ophodnji i nadzor sa većim brojem nadzornih kamera koje su ove godine prvi puta, 90 kamera uvezano u jedinstveni sustav gdje se požari mogli pratiti i reakcija je bila odmah. Naravno, sam centar i kamere neće ugasiti požare, ali rano otkrivanje u mnogome doprinosi bržem izlasku vatrogasaca i rješavanju samoga požara. Same rute izviđanja imali smo rutu jug, rutu sjever, imali smo kamere koje su na lokacijama pokrivale, znači upravo područja između Gaćeleza, tamo Vodičko zaleđe i onaj dio koji nismo mogli pokriti, tamo su pripadnici MORH-a sa dronovima nadzirali taj dio prostora. Evo, to je zaista doprinjelo također u tom dijelu. Evo, imali smo i dva veća požara prošle godine, to je bila Lokva Rogoznica kod Omiša. Imali smo značaj, znači oko 100 hektara je izgorilo, uključeni su veliki broj vatrogasaca, vidite, 244, 54 vozila, uključena je Hrvatska vojska i zapravo ovdje nam se dogodio jedna nesreća, izgorila su dva vatrogasna vozila. Srećom nije bilo stradalih vatrogasaca i to je ono najbitnije. Požar je vrlo brzo, znači popodnevnim večernjim satima stavljen pod kontrolu i naravno zajedničko djelovanje i iz zraka, sa zemlje, vatrogasaca, vojske, dalo je svoj rezultat. Evo kako je to, imali smo drugi, to je bio požar na Orebiću, Mokalo. Vidimo sam, mi smo ga iscrtali da vidimo kako je on izgledao. 597 hektara, zahtjevan požar i znači upravo gdje vidite ovaj žuti dio, znači, to je jedna točka gdje požar nije smio proći prema hotelima, jer bi onda, i posebno ova lijeva strana, imali veliki požar i evakuaciju preko 1500 ljudi. Ovdje su izvršene dvije, kao što smo prije sam rekao, dvije vrlo brze evakuacije turista iz kampova i što se pokazalo jako, jako dobrim. Imamo požar Kula Norinska, koji je također nije bio toliko opasan, nije prijetio naseljima, međutim ja ga se sjećam i iz 2012. kad smo i onda imali jednu opomenu, znači ovo nam je bio požar koji je drugi, on se nije toliko proširio, upravo zbog ovoga ranog djelovanja, uvođenja snaga iz kontinenta, dodatnih snaga, uključivanja Hrvatske vojske, tako da je ovaj požar također, ja bih rekao, jednim dijelom mi kontroliran da neke stvari izgleda, baš ne moramo trošiti resurse na sve. Ovdje se zaista zahvaljujem i zapovjedniku i ljudima gore iz Neretvanske doline, ali i dislokacijama koje su ovdje došle da pomogu Primorsko-goranskoj, Koprivničko-križevačkoj. Imali smo ljude iz Splitsko-dalmatinske, Šibensko-kninske, Zadarske, znači najprije Dubrovačko-Neretvansko, ono ljudi jesu tu, pa zaista jednim zajedničkim djelovanjem je požar, vidite, na samome putu zaustavljen. Što je to utjecalo na rezultate prošlogodišnje sezone? Najveći su utjecaj imali vremenski uvjeti, svijest ljudi, strah od represivnih mjera. Znate, ono, ja vas gledam iz zraka, mi vas pratimo, ipak je to malo utjecalo na ljude i zaista je dalo svoj rezultat. Imali smo iskustvo iz 2017. i trebalo je zaista poduzeti sve mjere da do požara ne pođe. Pojačane promidžbene aktivnosti, nadzore s kamerama, Hrvatskih šuma, svih subjekata Hrvatske vatrogasne zajednice i ljudi na terenu, posebno jedinica lokalne samouprave i područne samouprave koje su oni provodili, donošenjem svojih planova i akcijama koje su provodile. Olakšana i unapređena suradnja s policijskim upravama, lučkim kapetanijama i vatrogasnim operativnim centrima. Doprinos novog i sadržajno boljega programa aktivnosti nakon one analize dao je također svoj rezultat. Ojačano je, znači, samim situacijskim središtem, pojačano je operativno vatrogasno zapovjedništvo, vježba, povećan broj poduzetih preventivnih mjera, dronova izviđanja, mogućnost predikcije, razvoja, širenja požara, znači ta mogućnost postoji u operativnom centru dolje u Divuljama. Znači imali smo vođenje podataka, uspostavljen tim za helikoptersko spašavanje, o njemu sam već rekao, znači mjere Vlade Republike Hrvatske, ali i aktivna uloga ministara, potpredsjednika Vlade, predsjednice države, znači svi smo bili zainteresirani, željeli smo da uspijemo da napravimo nešto dobro. Sama analiza koja je napravljena,
tijela represije koje su radili, provođenje i prošireno je sljetnog na proljetni dio sezone, znači to je vrlo bitno, znači izvješćivanje, aktivniji rad svih subjekata. Reći ću vam samo da je s područja jedinica lokalnih samouprava, područnih samouprava, ljudi zapravo gdje se događa požar, a to su jedinice lokalne samouprave, da je preko 380 dokumenata došlo u samoj pripremi sezone, što je za veliko preko 150 dokumenata više u odnosu na prošlu sezonu. Znači, rekli smo preventivno djelovanje, reakcija vatrogasnih snaga, koja je vrlo bitna, jer požare gase vatrogasci na terenu, koncentrirano djelovanje i zaista vođenje, odnosno zapovjedanje tim snagama je bilo odlično. I ovdje se zaista zahvaljujem svim zapovjednicima javnih postrojbi, dobrovoljnih društava, županijskim vatrogasnim zapovjednicima. Znači, da to ovdje sad ne ponavljam, znači vrlo je bitno ono aktivno sudjelovanje svih, ono što me čini sretnima, to je razmjena informacija, komunikacija među resornih tijela i ona je vrlo, vrlo bitna bila. Ovo sam naveo 20 tih, znači, poduzetih mjera što smo dobili, no ne smijemo biti, opustiti se, ja sam rekao, nego moramo i dalje promptno djelovati, znači djelovati svakodnevno. Ne znači da sada, vidjeli smo i tamo pod onim svih onih intervencija, da imamo nekakvu sinusoidu, da nam se požari javljaju, zato moramo biti uvijek otvorenih očiju i raditi zajedno. Znači, veliki je broj bio požari, manja šteta na vatrogasnim vozilima, još da, to je bilo 2017. ali 2018. imali smo manji broj požara, štetu na vozilima veću. Znači, ovdje dodajemo još jedno vozilo, znači kod Metkovića koje je teren je propao i vozilo je sklizalo i opet smo imali dvojicu ozlijeđenih vatrogasaca, srećom vozilo je uništeno. Tamo smo rekli trojicu vatrogasaca ozlijeđenih na gašenju broda. O tom ću na kraju reći, gdje smo imali susreli se sa nečim novim. Dozvolite mi na kraju da se posebno obradim jedan dio te teme. Znači, vatrogasna djelatnost, posebno naglašavam da je vatrogastvo je vatrogasna djelatnost, opasna i nema pravila. Znači, ono s čim ćemo se sjesti u strateškom dijelu razmišljanja, broj ljudi, možda ćemo imati tehnike, ali ljudi vam je sve manji. I to je nešto što moramo dati naglasak posebno u idućoj godini. Mi smo ove godine isto imali smanjenje broja sezonskih vatrogasaca. I bojim se da je taj trend uslijed odlaska van, uslijed, ja bih rekao sada, i male plaće sezonskih vatrogasaca. Mi jesmo ove godine povećali za 500 kuna. A da li je to dovoljno 7000 kuna u bruto iznosu za ovo sve izlaganje? Bojim se da nije. Znači, taj dio ćemo morati zaista, da li mjerama poreznima, kao što imamo nogometaša, on ima 1750 kuna neoporezivo, može dobiti igrač amater ili stipendija, da mi imamo i sezonskog vatrogasa. Pa i on ima i 1700 kuna. To je recimo nešto što se može napraviti u suradnji sa Ministarstvom financija. Znači, do sada, znači, već smo krenuli, vidite, već u 9. mjesecu sa određenim aktivnostima za pripremu novoga programa. Znači, održano je niz sastanaka. Održane su i dvije radionice, vidite, prošli tjedan. I, naravno, očekuje nas još par sastanaka i ono što smo rekli da ćemo donijeti program, da predložiti novi program Vlade Republike Hrvatske, on će biti pri kraju. Što treba? Nastaviti sa unapređivanjem provedbe preventivnih mjera. Znači, ono, naglašavam, to su jedinice lokalne samouprave i oni su nam ovdje gradonačelnici, načelnici, vrlo, vrlo bitni. Modernizacijom, opremom samoga sustava i pojedinačne analize provoditi. Naravno, potrebno je nastaviti s modernizacijom, to mora biti proces, znači nabavke vozila, to je proces dugotrajni, on se jednoznačno, ako nešto riješimo, nismo ništa riješili, nego to je zaista proces. Sjetimo se vozila iz 2002. Ona su već sad stara 16 godina programom Vlade, išli smo ga do 2007. i onda smo prekinuli. Znači, to je proces i ove mjere koje sada radi Vlada, Ministarstvo unutarnjih poslova, Ministarstvo poljoprivrede, nabavke kombi vozila, 94 voze iz Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstvo obrane, dronovi. Znači, sve ovo što radimo je nešto što mora postati kontinuirani proces. Zajednički sad, naravno, da moramo izmjenjivati sve. Ono što je vrlo bitno, kadrovski ojačati inspekcijske službe. Znači, nešto i na jedinicama lokalne samouprave. Također, kadrovski ljudi, imamo posebno mladih ljudi, školovanih ljudi i tu možemo napraviti jednu dobru stvar. Ovdje sam nešto zaboravio, a to je mjere oporavka. Znači, nakon požara,
da ne ostavimo samo požarišta, nego ta požarišta treba sanirati, oporaviti. Znači, mi nemamo problem kada nešto izgori. Mi imamo problem u biljnom, životinjskom svijetu. Kad nam izgore staništa ptica, kad nam se dogodi bilo kakvim nacionalnim parkovima ili parkovima prirode problemi, izgorjele površine, to je nešto što se dugoročno mora oporavljati. To se ne rješava preko noći. Znači, intenzivirati suradnju. Ovdje smo napravili jednu sa DHMZ-om razgovor gdje se može još suradnja poboljšati i naravno da ćemo tome nastaviti. Kako vatrogasce još bolje motivirati? Naravno da je to plaća. Preduvjeti, znači trebat će nešto više novca, kadrovski ojačati i ekipirati stručne timove, posebno za praćenje programa i povlačenja novaca iz Europske unije. To je nešto gdje moramo se više, još više okrenuti. Ono što imamo sada, što nam se događa, znači zakon o zaštiti od požara, da li su potrebne izmjene, da li će biti, imamo novi zakon o šumama, zakon o poljoprivrednom zemljištu, zakon o državnom inspektoratu, imamo znači preustroj zaključkom Vlade od 2. kolovoza ove godine gdje imamo preustroj i sustava civilne zaštite, u operativi izmjene zakona o vatrogastvu, zakon o sustavu civilne zaštite, naravno ukupno je planirano Ministarstvo obrane, Državna uprava za zemaljske snage, Ministarstvo zdravlja, znači vidite koja je tu sredstva koja su planirana, a gdje je to Ministarstvo unutarnjih poslova, inspektori, svi oni koji provode program tim planiraju nekakva sredstva. Znači puno se ulaže u to i upravo briga o tome, program aktivnosti, znači da ne žmirimo na ono što nam se događa. Znači imamo i neke nove zaključke naučene lekcije koje moramo provesti, prilagodba točaka programa aktivnosti novim zakonskim propisima, provesti međuresornu koordinaciju. Imamo sustav domovinske sigurnosti i možemo i tu jednim dijelom taj dio napraviti, propisati postupkovnik za usuglašavanje i donošenje novih mjera. Novo je naglašavanje obaveza turističkim tvrtkama. Vidjet ćete poslije, znači uključivanje Hrvatske turističke zajednice u program Vlade Republike Hrvatske, oni su sastavni dio, zapravo turizam, gosti, vatrogasci i svi mi koji radimo smo zbog turizma. Znači, ne samo dolje u priobalju, nego imamo i turizam u kontinentalnom dijelu Republike Hrvatske. Potreba čišćenja zaštitnih koridora, pravaka za evakuaciju i zbrinjavanje turista. Vidjeli smo ove godine pozitivne rezultate jednog načelnika općine. To moramo provesti svugdje, u cijeloj Republici Hrvatskoj. Znači, uključivanje ovdje Hrvatske i Hrvatske turističke zajednice kao novog subjekta u program aktivnosti. Nije ih bilo do sada. Vrlo bitan subjekt. Ono što predlažemo je izrada 3 nova SOP-a. SOP za slučaj korištenja dronova u suradnji naravno sa Ministarstvom obrane Republike Hrvatske. Ono što je novo, što smo iz razgovora vidjeli za potrebu ove godine, jeste izrada SOP-a za prebacivanje vatrogasne i teške mehanizacije s kopna na otoke i udaljenije poluotoke. Znači uspostavljanje kontakt sa Ministarstvom obrane i upravo na raspolaganju su vojni brodovi i provesti i označiti svih 7 točki na području svih 7 priobalnih županija kako reagirati. Zašto to govorim? Ova godina je bila posebno teška, imali smo dosta požara brodica, jahti, imali smo dosta vezanih brodica koje su bile, a posebno onaj u Slanome koji je bio vrhunac svega. Vidite, ovo je ovaj požar, kako zapravo reagirati, kako doći na more, kako gasiti taj požar, ja ću se možda sad malo našaliti, ali idemo proizvoditi vatrogasne brodove, jer ih nemamo u Republici Hrvatskoj. Kako stići do tamo, nego imamo dogovor sa lučkim kapetanijama i mi idemo sad reagirati. Da li su naše marine, a imamo ih puno, turistička smo zemlja, kako tu dio, kako ga riješiti? Ovaj brod, zašto ga sam ga ovdje, koji je gorio kod Slanoga, zašto je bitan? Imamo nove tehnologije na brodovima, to nisu brodovi više od drveta. Što se tamo dogodilo? Gasili, ali su dečki istovremeno ispumpavali vodu, da nam brod ne potone. Znate, s jedne strane nabacujete vodu, s druge strane vodu hićete van, a imamo magnezij, imamo aluminij, imamo legure koje su lagane i koje su jedna nova nepoznanica u sustavima. Kako ih gasiti? Da li imamo specijalne prahove za to? Znači, zaista je nešto što iziskuje od nas jedno nešto novo. Novo, izrada prijedloga eksperimentalnog nastavnog programa. Zašto u sustavima školovanja, zašto na fakultetima ne imati zaštitu od požara kao predmet? Zašto u građevini nemamo ili negdje drugdje gdje imamo ponašanje građevnih materija,
u ponašanju njihovo u požarima. Vidjeli smo i sami da ugrađujemo stiropore koji su gorivi. Da li imamo barijere koje štite da ne dođe do prijenosa topline ili vatre. To je nešto što ćemo dati na naglasak i uključiti Ministarstvo znanosti i obrazovanja kao novog subjekta u program aktivnosti Republike Hrvatske. Znači, mjere obaveze i oporavka uz cestovnu i željezničku infrastrukturu. Znači, to je ono što smo govorili o oporavku. I obveza, znači, da bude nekakva, da se vidi prijedlog mjera kako bi se uklonile novonastale opasnosti, ne da nam se dogodi da to ostavimo, pa to sve skupa stoji duže vremena. I naravno, ono što se tiče samoga vatrogastva, uključivanje pripadnika vatrogasnih organizacija, ovlašteni vatrogastvo, to je nešto novo što možemo zakonom novim propisati, što je potrebno. Definiranje i svojstvo i karakteristike, znači standardizacije vatrogasne opreme i tehnike, da nam se ne događa da uvozimo sve i svašta iz drugih zemalja, onda imamo problem kud s tim nakon 5 godina. I ono što bi ja sve skupa, naravno, ovdje preveo, da je ovo sve jedna utakmica, jedan sport, vidjeli smo, evo, sad su nas tenisači opet obradovali, sad smo opet prvaci svijeta u nogometu, pa smo to malo ovdje stavili. Znači, sve linije mjere obrane od požara, a to su prije svega građani, jedinice lokalnih, to su one prve linije. Znači, jer najbolje je izvršiti napad na nešto da bi dobro utakmicu dobili. Šumoposjednici, HEP, HOPS, HŽ, HAC, znači jedna cijela reprezentacija Republike Hrvatske koja mora biti pobjednička. Državni inspektorat, Hrvatski zavod za hitnu medicinu, HGSS, Crveni križ, DHMS, odašiljači i veze, ministarstva koji kao subjekti, vatrogasne snage. Znači, sve ovo moramo provesti prije, napraviti jednu dobru utakmicu, jednu dobru pripremu da bismo napali i pobijedili. I ako to sve ne bude dobro, dobit ćemo požare ovdje, napad preko centara, vatrogasaca i svih subjekata koji gase požar. Naravno, ja se svima vama zahvaljujem, svim ministarstvima, predsjednici Republike Hrvatske, premijeru, ministrima, zaista na jednoj suradnji. I zapravo ono pitanje, da li mi nešto dobro radimo ili ne radimo, nemamo stradalih. Pa ja mislim da mi radimo jako dobar posao, da je ovdje, ja bih rekao ovdje, na požarima i sam sustav domovinske sigurnosti vidio kako funkcionira. I zaista ovdje prije svega načelnicima, općina, županima, načelnicima, svima vama koji ste provodili, jedno veliko, veliko hvala. Evo, i tu je rekao hvala. Toliko od mene, pa ako bude poslije pitanja, spremam se na njih odgovoriti. Hvala vam lijepo svima. Hvala lijepo i gospodinu Tucakoviću na ovom detaljnoj analizi požarne sezone koja je za nama, ali naravno i najavi ove nove koja je pred nama. Šta ono, državni inspektorat je negdje na mjestu Luke Modrića, ali sam dobro shvatio. Dobro. Rekli ste da vas niko neće posuđati sa gospodinom Prizmićom. Dobro, to ćemo vidjeti tijekom panel rasprave. Vrijeme je da odemo i korak dalje. Vrijeme je da vidimo predsjednika uprave odašiljača i veza gospodina Matu Boticu. On će nam prezentirati sustav kamera koje su potpora u ranom otkrivanju požara. A svi znamo da je rana intervencija pola obavljenog posla. Gospodine Botica, mikrofon je vaš. Lijepo. Zaista je teško poslije jedne ovako sveobuhvatne prezentacije i podataka koje je iznio kolega Tucaković reći nešto novo. Ja ću ipak pokušati kroz sljedećih 20 minuta, kroz nekoliko slajdova zapravo, a i jedan video uradak koji je sažetak svih zapravo aktivnosti koje smo proveli u protekloj godini i pokušati isprezentirati što je to zapravo novo iz našeg pogleda kao tvrtke od strateškog državnog interesa, što smo pokušali i vjerujem uspjeli napraviti u proteklom razdoblju. I posebno mi je drago, ja mogu dobiti prezentaciju. Posebno mi je drago, gospodine Tucaković, što ste nas uvrstili u prvu momčad hrvatske reprezentacije, pa barem i u ovom području. Ipak, natjecati se sa strojevima nije baš lagan posao. To smo zapravo najbolje dokazali kroz ovaj naš sustav za rano otkrivanje požara, što ćemo pokušati kroz sljedećih nekoliko slajdova i pokazati i vama. I
što smo zapravo učinili u protekloj godini, a sve zapravo je skupa pokrenuto prošle godine na konferenciji Jutarnjeg lista o požarima i tu posebno zahvaljujem glavnom pokretaču gospodinu Ogorliću koji je to sve skupa zapravo i počeo. Sljedećih 20 minuta kroz slajdove i video uradak moj kolega bez čijeg entuzijazma i stručnosti ne bi mogli zapravo realizirati cijeli ovaj projekt. Pokušat ću vam još jednom pokazati ukratko što smo zamislili, što smo analizirali, kako su rezultati iz naše pozicije temeljeći ih na isključivo javnim izvorima i javno dostupnim podacima. Općenito, već danas i u budućnosti, ljudi će morati graditi moderne tehnološke sustave i s njima surađivati. Umjetna inteligencija, barem za sad, ne prijeti da će zamijeniti ljude, jer naši napredni strojevi, pa tako i ovaj sustav, služi kao alat i ispomoć, više nego kao potpuna zamjena za neke poslove. Raspad primjene umjetne inteligencije je golem i ovisi ponajprije o potrebama i zamislima kreativnih pojedinaca, kompanija, ali i društva u cjelini. Stoga, dragi gosti, zaista svima hvala na tome što ste prepoznali rješenje sustava za ranu detekciju požara kao dobro. Ponajprije potpredsjedniku Vlade i ministru obrane gospodinu Damiru Krstičeviću, bez čije motivacije i pokretanje ovog cijelog velikog sustava ne bi došlo do ovakvih rezultata kao što je gospodin Tucaković predstavio. Pozdravljam također sve uvažene goste, ponajprije potpredsjednika Tolušića, ministra unutarnjih poslova gospodina Božinovića, predsjednika uprave Hrvatskih šuma i sve vas goste, gospodina Galića i izaslanika predsjednice Republike. Također, posebno mi je zadovoljstvo da mogu ovdje pozdraviti naše goste iz Grčke, Crne Gore i Italije, koji su također iskazali interes za ovim našim sustavom i vjerujem da će u narednim godinama biti prilike da predstavim rezultate rada ovog sustava izvan naše domovine. Također pozdravljam i kreativne eksperte Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje iz Splita koji su ovdje s nama i naši eksperti iz Odašiljača i veza. U vrlo kratko, u nekoliko crta o sustavu. Ovo smo zapravo samo zamislio svega imali na prošlogodišnjoj konferenciji Jutarnjeg lista. Sada reći još ponoviti zapravo da je to nije od jučer, nismo ga zapravo napravili u protekloj godini, samo smo ga stavili u potpunu funkciju. Plod je višegodišnje suradnje znanstvene institucije iz Republike Hrvatske i tvrtke u 100% državnom vlasništvu i sinergijom tih eksperata dobili smo ovo što danas imamo. U proteklom razdoblju na 43 lokacije koje ste vi, stručnjaci u području vatrogastva i iz Hrvatskih šuma, izlučili kao najbolnije točke ili najvažnije za postavljanje tih videokamera, postavili smo ukupno 86 kamera. Dakle, na svaku lokaciju idu po dvije kako bi se dobio puni krug. Uspostavljene su 4 županijska nadzorna operativna centra, to u Splitu, Zadru, Šibeniku i Dubrovniku, kao i, kao što smo ranije već čuli, slike i nadzor sa tih kamera su dostavljene i Središnjem državnom centru u Divuljama. Komunikacijski sustav, naš Kronekt, o njemu smo već ranije govorili, ne bi puno sad na ovoj statusnoj konferenciji ponavljao. Oni koji budu imali interes o tome, mogu naše eksperte i osoblje nakon ovoga ili u pauzi pitati o tome. Ciljevi koje smo si postavili u proteklom razdoblju su ovdje na slajdu. Ja ih neću posebno čitati. Uglavnom, dali smo si jedan vrlo visok zadatak ili cilj, a najveći izazov bio implementirati ovako kompleksan sustav u vrlo kratkom roku. Zapravo, kao što sam već rekao, sve skupa je pokrenuto i zapaljeno onda prošle godine na konferenciji Jutarnjeg lista. Sustav i sve sastavnice obrane od požara, posebice kompletan sustav domovinske sigurnosti koji je osmišljen i funkcionira očito, je prepoznao ovo i pokrenuo cijeli jedan proces, a iza toga svega stoje zapravo vrhunski eksperti koji su sve to skupa dali
u život. Paralelno se radilo više komponenti sustava, više timova na terenu i nakon obavljene hardverske instalacije obavljena je prilagodba kompletne programske podrške za svaku lokaciju, svaka se posebno proučavala. Izrada unaprijed određenih postavki za kamere i sve to skupa stavilo u jedan smisao. Edukacija operatera na tom sustavu je također važan segment ovog sustava, a i edukacija naših eksperata, jer ovo je za nas jedna nova djelatnost. Dakle, trebalo je sve njih dodatno obučiti. Ovdje je shema zapravo arhitekture jednog sustava, ja sad neću ulaziti u bit toga, ali čisto da vam da jednu percepciju da se radi o vrlo, vrlo složenom sustavu, naprednom, tehnološki vrlo naprednom, i on se sastoji od puno komponenti. A kao što sam ranije rekao, najveći nam izazov bio zapravo sve to u kratkom roku staviti na jednu hrpu i staviti u funkciju. Lokacije, gospodin Tucaković je rekao, baš na onoj skici se ima dojam da se sve pokriveno, nije baš sve pokriveno onako sa onim promjerima koje ste rekli. Ovo je recimo jedno realno stanje s obzirom na konfiguraciju tla i općenito reljef naše države u tom području koje štitimo. Dakle, tu se vidi da ima još potencijala. Tu se vidi da ima još potencijala. Vjerujem da će u narednim godinama koje su pred nama biti mogućnosti da se i ostala područja pokriju, ona koja izlučite kao prioritete. Ciljevi u protupožarnoj sezoni 2018. su ovdje. Mi smo ih s naše pozicije izvršili u cijelosti i vjerujem da će u narednim godinama, pa ako dođe do toga da se i cjelogodišnje koriste, doći do novih i boljih rezultata. A ti rezultati su upravo ovakvi, kako ćete vidjeti sada na videu koji traje otprilike 5 minuta. Pa molim evo tehničare da pustite. Inteligentni sustav za video nadzor i rano otkrivanje šumskih požara nastao je kao plod višegodišnje suradnje Odašiljača i veza i Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje FESB iz Splita. Sustav funkcionira na način da napredni računalni algoritmi analiziraju područje od interesa i prepoznaju požar na osnovu promjena informacija sa slike, pri čemu se tijekom dana traže vidljivi znakovi dima, dok se tijekom noći traže vidljivi znakovi otvorenog plamena. Ovaj projekt zasigurno je uz pogodne vremenske uvjete pridonio impresivnom podatku o velikom smanjenju broja nastalih požara u odnosu na prošlu godinu. OIV infrastruktura prisutna je na najvišim i najatraktivnijim lokacijama Republike Hrvatske, a kamere su većinom postavljene na lokacijama koje imaju najbolju optičku vidljivost najugroženijih područja. Prve kamere instalirane su početkom 2015. godine na objekt Labinštica, dok je tijekom 2017. godine montirano čak 25 novih kamera. Osnovna zadaća tih kamera bila je testiranje rada sustava protupožarnog videonadzora u realnim uvjetima i njegovo kontinuirano unapređivanje. Kamere su vlastitom prijenosnom mrežom spojene s OIV-ovim serverima te omogućuju isporuku videa uživo i fotografija u stvarnom vremenu. Opremljena su 4 županijska nadzorna operativna centra u Splitu, Zadru, Šibeniku i Dubrovniku, u kojima se motri sustav i upravlja kamerama u slučaju požara, a pristup sustavu omogućen je operativnom vatrogasnom zapovjedništvu za upravljanje protupožarnim aktivnostima u Divuljama. Za nas je interesantno što ovaj sustav radi takozvana dva modula.
On je automatski modul kada ona samo radi, vrti znači svoje pozicije, znači svaka kamera ima ti neki 8 presetova, 8 lokacija i ona za neke 3 minute napravi ti taj puni krug i vidimo te pozicije, na svako se zadržaje negdje oko prilike 20 sekundi i tu možemo pratiti na velikom video zidu, znači da niko ništa ne, nam niti ne dojavljuje, niti da nam javlja i možemo vidjeti kako je stanje u županiji. Možemo napraviti propagaciju širenja toga požara, simulaciju šta će se dogoditi za sljedeća 3 sata. Znači mi možemo pratiti, vidjeti taj požar prije što ga uče, poslije ćemo ugasiti da vidimo koliko će se proširiti i koliko su nam potrebne snage da bi mogli taj požar staviti pod kontrolu. Mi preko kamera možemo vidjeti i procijeniti situaciju i dati zahtjeve za dizanje dodatnih snaga i recimo za dizanje zračnih snaga. Faktor vrijeme za vatrogasce je jako važan. Svaka minuta koju možemo ili 10 minuta, ako nešto kasnije pokrenemo, to nam znači po sati, po par sati neki požar da će nam duže trebati da ga stavimo pod kontrolu. Ovo ljeto sam pratio 10 lokacija sa ukupno 20 kamera. Kamera nam je jako dosta nam pomažu u otkrivanju rane požara u začetku. Pa pomažu i u raspoređivanju ekipa, znači vidimo kako se požar brzo širi i tu se odmah reagira. Kolege iz Županijskog vatrogasnog operativnog centra prenosim sliku na veliki ekran, tako da on bude upućen u razvoj situacije i otkrivam, govorim mu koja je lokacija, tako da on može reagirati i hoće li poslati 1, 2, 3 ekipe da se požar što prije stavi pod nadzor i ugasi. Prednost sustava svakako je mogućnost daljinskog nadzora više požara istovremeno, te provjera požara prijavljenih od strane građana, budući da se procjenom situacije može donijeti odluka o slanju postrojbi, odnosno broja ljudi, ali i broja i vrsti vozila, te efikasnije usporediti i koordinirati zemaljske snage. Motivi za implementaciju sustava su između ostaloga rana detekcija požara, smanjenje broja požara širih razmjera, efikasnije intervencije i gašenja, zaštita ljudskih života i imovine, smanjenje troškova vatrogasnih intervencija, sigurnost građana Republike Hrvatske i turista tijekom turističke sezone, te zaštita šuma i šumskog ekosustava. Vidjeli smo da sustav nije negdje tamo u oblačićima daleko, to je nešto što živo postoji. Dali smo mu smisao i zahvaljujući vama pustili operativni rad i siguran sam da je barem jedan mali dio tog kolačića sustava domovinske sigurnosti da koristi ima i od ovog sustava. Budući da ćemo sad preći na završni dio prezentacije gdje smo zapravo zamislili dati malo više tehničkih podataka, dio koji je gospodin Tucaković rekao ćemo preskočiti što se tiče analitike, da ne oduzimamo vrijeme, ja ću si dopustiti Mislave vrlo kratko najaviti svog kolegu, projekt menadžera u ovom projektu od strane Odašiljača i veza gospodina Stipu Pletikovića koji će evo nastaviti drugi dio prezentacije. Dobar dan svima, ja sam Stipe Pletikosić i pripala me čast unutar Odašiljača i veza voditi ovako jedan krasan projekt koji pridonosi općem dobru. Kao što ste vidjeli u videu, naravno da je osnovni motiv za implementaciju ovakvog sustava u prvom redu zaštita ljudskih života, njihove imovine, ali kako je gospodin Tucaković rekao, mi smo turistička zemlja, i faktor sigurnosti naših građana, ali turista za vrijeme turističke sezone nam je također važna. A i nas šumski krajolik koji je u priobalju predstavlja nekakvu dodanu vrijednost našoj domovini i svi ga želimo zapravo sačuvati.
Svjesni smo da su šumski požari prirodna pojava koju sigurno nećemo iskorijeniti i oni će se događati. Implementacija novog sustava, osnovni cilj je bio požare što prije otkriti. Ako ih prije otkrijemo, sigurno će ih vatrogasci efikasnije gasiti, a efikasnije intervencije znači da će se smanjiti opožarene površine, da će šteta koju su požari prouzročili biti manja, a i da će troškovi tih intervencija biti manji i da ćemo manje potrošiti na sanaciju šteta nakon požara. Zašto smo mi pretpostavili takve utjecaje sustava? 2016. u jesen je u sklopu projekta Holistic na području 4 priobalne županije instalirano po 2 kamere na po 3 lokacije. Možemo reći nekakva preteča ovog našeg sustava. Tu vidite kartu Šibensko-kninske županije koju smo dobili ljubaznosti gospodina Dukića i ovo što je obojano svjetlo zelenom bojom predstavlja područje koje je pokriveno video nadzorom. A ono što je tamno zelene boje predstavljaju opožarene površine. Vidite, ako malo bolje promotrite kartu, da se one skoro nigdje ni ne preklapaju. Gospodin Tucaković je iznio podatke o korištenju zračnih snaga, pa ja neću previše o tome vas zamarati. Ovdje su čisto da vidite grafički prikaz omjera po 3 posljedne godine. Evo, vidite i sami, MORH daje sve ove podatke. Ono što smo se mi jedino malo pokušali igrati s brojkama, ja se nadam da gospoda iz MORH-a neće zamjeriti, mi smo dali procjenu da je litra goriva za naše kanadere 6,5 kuna i ovo bi bila nekakva procjena troška za gorivo. Opet vidimo da je 2018. skoro upola manje, na primjer od 2016. 2017. je bila ekstremna i procijenili smo da je to otprilike 11 milijuna kuna. Naravno, naša procjena. Opožarene površine, Hrvatske šume objavljuju podatke na svojim stranicama. Dajem napomenu da ovaj podatak od 1000 hektara se odnosi na područje kojim upravljaju uprava šuma Split, tako da onaj podatak koji iznio gospodin Tucaković i naš se malo razlikuju, ali jednostavno meni ti svi podaci nisu bili dostupni. Imamo i drugi kriterij, to je vanjski. Sustav IFFAS, odnosno European Forest Fire Information System, koji je nastao na inicijativu Europske komisije koja je ustanovila ekspertnu skupinu koja se bavi metodama evaluacije rizika od šumskih požara i mapiranja od požarenih površina. I taj sustav je operativan od 2000. godine. Ovo je naše priobalje kroz sustav EFIS u 2017. godini. I sve ove površine koje su obojane svjetlo-plavom bojom predstavljaju požare koji su imali razmjere veće od 30 hektara i sustav EFIS ih je zabilježio. A kako izgleda 2018. kroz sustav EFIS? Ukupno je za Republiku Hrvatsku sustav evidentirao 7 požara. Oni su predstavljeni plavim kvadratićima, a u tablici vidite 10-godišnji prosjek i koji je to udio unutar 10-godišnjeg prosjeka. Znači, 2018. je bila otprilike malo manja od trećine u odnosu na prosjek. Kako je naš sustav radio iz perspektive njegovih komponenti, vidjeli ste da je to jako složena arhitektura i naravno da se te komponente mogu i pokvariti. Naš noc odašiljača i veza je centralno mjesto u kojem svi vatrogasci, odnosno operateri, prijavljuju smetnje u dotoku slika, bez obzira na njihov uzrok. I takvih prijava smo imali cirka 15 tijekom sezone. Uzrok može biti ili prekid komunikacije između kamere i podatkovnog centra, zastoj u radu kamere ili zastoj u radu programske podrške. Ti prekidi u prijenosnim vezama uglavnom su bili uzrok atmosferska praženja za vrijeme ljetnih oluja i u pravilu su rješavani unutar nekoliko sati. A prekide u radu kamera, odnosno zastoje ili zastoj programske podrške smo riješili resetiranjem. I kao što vidite dolje podatak, možemo se pohvaliti da je sustav bio dostupan praktički 99,9% vremena, što smatramo da je za sustav ovakve složenosti jako lijepa brojka. E, sad ćemo pokazati malo sustava u primjeni.
U filmu ste vidjeli, a ono što je tamo u gornjem desnom dijelu je jedan uređeni noc. Ovdje se radi o splitskom nocu i prikazane su sve njegove komponente. Imamo operatera koji sjedi za zaslonom računala, vatrogasnog zapovjednika koji prati situaciju i može biti u kontaktu s ekipama na terenu. Iznad njihove glave vidite dva velika televizora za koje možemo reći da su praktički video zid i na njima se simultano vrte slike sa svih lokacija ili, što je u ovom trenutku slučaj, operator može ono što vidi na svom računalu prenijeti na jedan od ta dva ekrana. Ako se neki požar prati na razini stožera, kada odluke o intervenciji treba donositi više ljudi. U gornjem lijevom kutu vidimo situaciju kada operator prati požar tijekom gašenja i kamera u ručnom modu. Također, samo malo, ne radi. Vidite da je na karti prikazano točno pogled kud kamera gleda, dakle može se i zemljopisno to locirati. U donjem lijevom kutu vidimo požar požarni alarm kojeg je sustav detektirao, a odmah na desnoj strani slike sustav na zemljopisnoj karti operateru daje točnu poziciju tog požara. I u donjem desnom kutu vidite pogled sa zaslona mobilnog uređaja. Ako se sjećate u arhitekturi, tamo su bile nacrtani oni pravokutnici na kojima je pisalo mobilni pristup. E, to je upravo taj mobilni pristup. Ova funkcionalnost sustava omogućava zapovjedniku i da za vrijeme intervencije i na lokaciji može dobiti uvid u slike s kamere. Evo još jednom trenutak detektiranog alarma, to je onaj crveni pravokutnik. Jako dobro možete procijeniti o koliko malom razmjeru požara se radi, a sustav ga je već detektirao. A s desne strane vidite rezultat simulacije tog modula koji se zove propagator, što je sastavnica ovog sustava. I ovo je upravo simulacija širenja onog požara koji se dogodio na Pelješcu. E sad, ja ne znam da li je ova simulacija pridonijela evakuaciji. U svakom slučaju, ovo je fronta požara za naredna 3 sata i to sa realnim meteo uvjetima, jer se ti podaci vuku sa servera DHMZ-a. Onaj podatak o 397 detektiranih alarma ne znači naravno da je sustav detektirao 397 različitih požara. Jer jednom požaru može biti pridodijeljeno i više alarma, a možda je zbog uvida u situaciju odlučeno da nema potrebe za požarnom intervencijom. Ono što je jako važno, vatrogasci većinu dojava o požarima dobijaju od građana. Obično su te dojave ili šture, ili nejasne, građani nisu baš u stanju dati neke detaljne informacije, a polazi na primjer od sebe da se vozim autocestom i uočim požar. Ako me vatrogasci pitaju gdje je taj požar, mogu im reći unutar 20 km možda. E, a ovaj sustav omogućava vatrogascima da po dojavi kamerom provjere stanje na terenu i odmah procijene i o postrojbama koje su potrebne za slanje na tu intervenciju. A kada intervencija krene, onda vatrogasni zapovjednik ima informaciju u realnom vremenu, ima objektivnu informaciju i može lakše koordinirati zemaljske snage, jer ima bolji uvid u situaciju na terenu nekad nego oni. Ono što smo županijskim ustrojem smo dali mogućnost županijskim zapovjednicima ili stožerima da za situacije u kojima unutar iste županije traje više požara mogu odrediti zapravo koji požar ima prioritet, na koji će se slati više snaga i izbjegli smo one nekakve subjektivne informacije koje zapovjednika stižu s terena. Također, pristup sustavu, vidjeli ste, omogućen je i operativnim vatrogasnom zapovjedništvu u Divuljama i onda oni opet povezivanje na sustav mogu dati prioritete za gašenje na državnoj razini. Kako to izgleda u Divuljama? Oni ne prate sustav kontinuirano, nego se uključuju po potrebi u principu. Ako negdje traje požar, kamera koja je zelena predstavlja kameru onom automatskom modu, ona pretražuje teren, traži znakove vatre i dima.
Ako je kamera žuta, znači da je u ručnom modu i da operateri rade nekakve dodatne provjere i pokušavaju procijeniti razmjere požara. A ako je kamera crvena, znači da je operater potvrdio ono što je algoritam umjetne inteligencije detektirao i znači da je tu stvarni požar i potencijalna požarna intervencija. Kroz primjer ćete vidjeti da je sustav praćen i za požar na jednom plovilu. Gospodin Tucaković je rekao i taj potencijalni problem, a ja ću sad istaknuti da je sustav i u ovom trenutku aktivan. Dakle, ako ga treba iskoristiti za nekakva spašavanja na moru, to je moguće. Funkcionalnost arhive, ona omogućava vatrogasnim zapovjednicima i da nakon požara mogu raditi nekakve analize, a također može se koristiti za policijske istrage, naravno u skladu sa zakonskom procedurom. To nije na nama, na nama je samo da vas upoznamo da ta opcija postoji. I kao što ste vidjeli, funkcionalnost propagatora koja omogućava da se za neki požar koji se događa napravi simulacija njegovog širenja, ali također taj sustav je moguće koristiti i sad. Vatrogasni zapovjednici imaju opciju za nekakvo područje definirati meteo uvjete i u ovom zimskom periodu za potencijalne požare koji se mogu dogoditi u ljetnoj sezoni napraviti plan intervencije ako do nje dođe. Iz logova sustava smo izvukli da se propagator koristio 997 puta tijekom sezone. I ako to podijelimo na 120 dana, ispada da se koristio jako često, skoro 8 puta dnevno. Očito jako vrijedna funkcionalnost. Evo sada nekoliko primjera. Dakle, požar na brodici jugoistočno od otoka Ugljana. Posada trajekta prvo pokušava uloviti to plovilo, a onda će ga i gasiti. Evo sada one primjene o kojoj pričam, potencijalno spašavanje na moru. Požar na Palmižani, praćen sa objekta Hvar. Požar Lokva Rogoznica, koji je bio zapravo jedan od većih požara u ovoj sezoni. Kao što vidite, njega su vatrogasni operateri pratili sa čak 4 lokacije. I požar na Pelješcu, koji je isto jedan od većih. I imamo i ovaj požar Kula Norinska. I evo par primjera poljoprivrednih spaljivanja, za koja znamo da su također problem. Inače, ove su slike nastale 25. listopada. Ovo je primjer iz Ravnih Kotara. Opet vidite crvene pravokutnike koji tragove požara već u začetku primjećuju. I evo Sinjsko polje nastalo u isti datum. Idemo lagano prema zaključcima. Kako sustav možemo unaprijediti? Pa u prvom redu instalacijom dodatnih kamera na nove lokacije. To najviše ovisi o spremnosti u prvom redu Hrvatskih šuma koji su investitori u ovaj sustav, ali i uprava parkova prirode ili nacionalnih parkova i njihovom voljom da dodatno ulože u video nadzor. Mi kao odašiljači veze smo voljni pomoći u odabiru lokacija jer postavimo računalne alate kojima se mogu simulirati pokrivanja i odabrati najbolje lokacije za pokriti područja koja sad trenutno nisu pokrivena. Nadalje, kroz cijelu požarnu sezonu kolege sa splitskog FESBA su prikupili jako puno podataka o dimu i na taj način žele dodatno unaprijediti algoritam koji ga prepoznaje. Na kraju požarne sezone smo zajednički s vatrogascima odradili radionicu i od njih smo dobili smjernice kako dodatno poboljšati funkcionalnosti korisnog sučelja, jer sustav se cijelo vrijeme razvija prvenstveno za njih i želimo da ga oni mogu što efikasnije koristiti. Dodatnim objavama na društvenim mrežama, prvenstveno slika detektiranih požara ili poljoprivrednih spaljivanja, sigurno možemo povećati informiranost
o postojanju ovakvog sustava i na neki način djelovati preventivno, jer ako naši građani znaju da je prostor pod video nadzorom, sigurno će se odgovornije ponašati. Još jedna lijepa dimenzija ovog sustava je činjenica što smo jednom vatrogascu koji je zbog doživljene prometne nesreće završio trajno invalidskim kolicima omogućili da opet bude vatrogasac, ali ovaj puta uz računalo. Kroz sve analize aktivnosti operatera tijekom sezone pokazalo se da on bio daleko najaktivniji operater, čak je koristio i nekakve napredne funkcionalnosti koje mi primarno nismo pokazivali na obukama. A u razgovoru sa vatrogasnim zapovjednicima rekli su mi da ga smatraju zaslužnim za gašenje nekoliko požara u njegovoj županiji, bez obzira što je fizički bio u nadzornom operativnom centru. Iz primjera ste vidjeli da smo, odnosno ne mi, nego vatrogasni operateri prvenstveno, sustavom popratili sve požare koje su bili popraćeni medijski u ovoj sezoni 2018. I za kraj, samo dvije stvari, ono što je već bilo u videu, dakle, suradnjom jedne znanstvene ustanove Splitskog FESBA i nas u OIV-u koji smo u izgradnju sustava unijeli dugogodišnje ekspertno znanje i iskustvo, dakle korištenje samo hrvatske pameti ljudskih resursa, stvorili smo proizvod koji se dokazao već u praksi kroz zadovoljstvo njegovih korisnika, naših vatrogasaca i sigurno ga možemo ponuditi van granica Hrvatske. Iz tog razloga i zbog želje da ih dodatno upoznamo sa sustavom smo i pozvali naše drage goste iz Grčke, Crne Gore i Italije. A za sustav možemo reći da je već kroz prvu sezonu primjene postao veliki saveznik našim vatrogascima u borbi protiv požara, jer nudi im uvid u stanje na terenu prije, za vrijeme i nakon požarnih intervencija, posjeduje inteligenciju koja je sposobna prepoznati požar u nastanku i upozoriti ih o tome. I uvjereni smo da vatrogasci i njihovi zapovjednici računaju na pomoć sustava i u budućnosti. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo. Hvala lijepo i gospodinu Pletikosi, čije je spomenuo je požar u Grčkoj, a upravo je to posljednja prezentacija uoči početka panela rasprave. Naime, i naši potpredsjednici vlade i ministar unutarnjih poslova imaju daljnje obveze. A kuća je izgrađena u Boricima, divlja i kaotična gradnja bez pristupnih prometnica, dovoljno širokih za požarna vozila, radikalna štednja na hitnim službama i hidranti koji ne rade. To je u stvari recept za katastrofu i tragediju. Kažu da mudri uče na tuđim greškama, a greške koje su se ovoga ljeta dogodile u Grčkoj i prerasle u tešku katastrofu o kojoj je život nažalost izgubilo više od 80 ljudi, pojasnit će nam voditelj vatrogasnih operacija i meteorolog u Centru za njihovu koordinaciju Nikolaos Iliopoulos. Izvolite. Good evening. Thank you for your invitation. I'm very happy to be here with you. I'm Nikolaos Iliopoulos. I'm a fire major from Greece. I work in the Unified Coordination Operational Center. And my title of presentation is Fire Hellenic Service and Wildfire Management during the firefighting season on 2018. I'm here to talk about fires. And my presentation consists of the following parts. Firstly, I will present you the Hellenic Fire Corps. And secondly, I will present you some new technologies to risk assessment, to effort and better operation control of the forest fires. Excuse me, we have only 10 minutes for this presentation. Okay. So you have to speed up a little bit. Thank you. Thank you.
The Hellenic Fire Corps is security force which comes under General Secretariat and Civil Protection, Ministry of Citizens and Protection. It's organized on a national level. His mission is protecting, guarding, and saving. His jurisdiction is assumed responsibility, the operational planning for the suppression of all kinds of fires, take part in the encounter of all kinds of emergency, and to contribute and cooperation with other competent authorities and services. Hellenic Fire Corps structure, regional administration of fire services. There are 13 regional administrations, and under these there are 54 prefecture administrations. The Hellenic Fire Corps and Fire Corps headquarters. The chief is a lieutenant general and have two deputy chiefs, one of firefighting operation and of administrative support. The Unified Coordination Center operation is attached directly to headquarters, and its role to operational and coordination and informative. There are three dispatch centers: Fire Corps Coordination Center, Forest Firefighting Coordination, and Civil Protection Operation Center. The Special Disaster Management Units are highly trained to deal with serious incidents like major fires, operates on following cities: Athens, Saloniki, Heraklion, Komotini, Ioannina, Patra, Lamia, and Larissa. The equipment has a Hellenic Fire Corps vehicles, vessels, and aerial means. About the aerial means, we have five CL-415 and eight CL-215, 17 Pezetel and three BK, two Super Puma and one drone. The least means are four S-64, 10 Kamov 32 or Mioch 8, and three Chinook and one C-130. The fire statistical data. Fire season 2018, the number of wildfires and the burnt areas, and the fire season 2017. We have the number of fires was reduced at 17-18%, and the number of burnt areas were reduced 16%. Compare the average of the two decades, the number of forest fires reduced 23 to 24%, and the number of burnt areas at 60%. The largest wildfires in 2018 was Daouba Delis, Kineta Megaron, and Xylocas Trocorinthias. All the three large fires was in 23 of July. The more difficult is the Daouba Delis, 99 people were killed, and 1,250 hectares land were burned. And this day, 23 of July, the fire hazard map, very high risk, very high in this area with with a brown color. The weather conditions of 23 of July, we have a gust west wind, 10 to 12 before, approximately 120 kilometers per hour. The fire simulation from a fire site on fire in Daouba Delis, the first 30 minutes after the fire started, the area simulated was burnt. The fire was too large and very
high thermal activity, and the second 30 minutes, 1 hour before, 1 hour after it started, he threw the black line was the avenue of marathon, 30 meters flat, and he threw to the Matis area, the area where are burnt 90 people. And at 18 past 10, the fire reached to the sea in 1 hour and 30 minutes. We tried to detect hotspot via satellite observation from National Observatory of Athens. We see the I think the laser didn't work. We see the Matis area and the Kineta areas, and in the right, in the left, the Xylocastros area, where satellite detect hotspot in this in that day. And the burnt areas in this 23 July 2018. Now we have we can see the track of a fire helicopter. We can see the point of filling water and drop a shot on the difficult and dangerous spot. We use the Engage system that is a next generation incident management computer aided dispatch. We can see the location of the fire and the location of the fire trucks. If the pump is operation, it's in operation. If the percentage of water in the tank, and if the machine is in the operation. Summing up, we try to immediately detect the fires and send the necessary forces to extinguish them by checking and the operation of all stages. This is the Marathon Avenue. Here, the fire through this avenue in about 3 minutes by spotting. Thank you for your attention. Thank you very much. Hvala lijepo našem gostu iz Grčke. Dame i gospodo, vrijeme je za panel raspravu u kojoj ćemo vidjeti kako ćemo se od požara braniti u 2019. Ja pozivam potpredsjednika vlade i ministra obrane Damira Krstičevića da zauzme svoje mjesto, potpredsjednika vlade i ministra poljoprivrede Tomislava Tolušića, ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića na ove središnje pozicije, potom predsjednika uprave Hrvatskih šuma Krunoslava Jakupčića, zatim glavnog vatrogasnog zapovjednika Slavka Tucakovića, predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice Antu Sanadera, ravnatelja Državne uprave za zaštitu i spašavanje Dragana Lozančića i pročelnika Hrvatske gorske službe spašavanja Vinka Prizmića. Dakle, svi najodgovorniji ljudi za obranu Hrvatske od požara danas su ovdje s nama. Uskoro ću ja imati stolac, tako da će mi biti lakše voditi ovaj panel. Naravno, sama rasprava je, kako sam uvodno rekao, interaktivna, dakle svi ste u njoj pozvani sudjelovati, dignite ruku, donijet ću mi valjda i bežični mikrofon, onda ću ja doći do vas ovdje. Krenimo od vas, potpredsjedniče, vidjeli smo razne iskustva, vidjeli smo sada i ova iskustva iz Grčke, vidjeli smo i statistiku koja kaže da je ove godine, hvala Bogu, bilo koliko toliko dobro, ako izuzmemo dakle, ovo na kraju sezone, u odnosu na primjerice godinu ranije. Što je tome uzrok i je li to splet sretnih okolnosti ili je uvedeni sustav domovinske sigurnosti tome pridonio? Što vi kažete? Kako surađuju te službe? Pa prije svega, hvala na pitanju. Kao prvo, želim još jednom pozdraviti sve sudionike ove konferencije i želim zahvaliti
organizatorima Jutarnjem listu na izvrsnoj organizaciji ove konferencije, a posebnu zahvalnost još jedno na početku želio bih uputiti svim našim vatrogascima diljem Hrvatske, pilotima traktora, kanadera, tehničarima, pripadnicima Hrvatske vojske, policije, Državne uprave za zaštitu i spašavanje, Hrvatske gorske službe spašavanja, lokalnoj zajednici i građanima za angažman u ovogodišnjem protipožarnoj sezoni. A prije nego što još nešto kažem, isto još jedan video, ali će biti kratak, samo minuta. Ajmo ga vidjeti. Kroz ovaj prikazani video vidjeli smo angažman Hrvatske vojske, vidjeli smo angažman svih sastavnica sustava domovinske sigurnosti. Ja moram naglasiti da smo već u prvoj godini djelovanja sustava domovinske sigurnosti postigli odlične rezultate. Izgradili smo sustav koji počiva na partnerstvu za sigurnost, zajedništvu, solidarnosti i ono što je ključ, združenom djelovanju i sinergiji svih sastavnica sustava domovinske sigurnosti. I mislim da na sustav domovinske sigurnosti sve nas ovdje čini boljima, bolje komuniciramo, bolje koordiniramo, brže reagiramo i vidjeli smo da država kroz sustav može reagirati brže, snažnije, odlučnije na pojavu po bilo kojem sigurnosnom riziku. I vidjeli ste već u pripremi ovogodišnje protipožarne sezone da smo odradili jednu vježbu Sigurnost 18 upravo s ciljem da provjerimo standardne operativne postupke, da provjerimo liniju zapovijedanja i koordinaciju svih sastavnica sustava domovinske sigurnosti. I vidjeli ste kroz ovogodišnju protipožarnu sezonu na primjerima požara od Zadra, Šibenika, Lokve, Rogoznice, Pelješca, Kule, Nordijske, Cavtata, da uspostavljeni sustav domovinske sigurnosti je brz, prilagodljiv, učinkovit. I naravno, drago mi je da sustav domovinske sigurnosti je prihvaćen i od strane lokalne zajednice i od strane građana, jer i oni su važan dio sustava domovinske sigurnosti. Zadovoljan sam sa uspostavljenom suradnjom i zato me veseli i ova konferencija i vidite i ovdje na ovom panelu upravo to zajedništvo svih sastavnica sustava domovinske sigurnosti i jasno trebamo dalje. I zato je cilj i da ovaj sustav gradi se da bi bili još bolji i još spremni.
S nama je zapovjednik udarne šake Hrvatske borbe protiv požara, Tomislav Acenovski. Ustanite da vas vidimo i nagradimo velikim pljeskom. Zapovjednik Hrvatske protupožarne eskadrile. Nešto kasnije ćemo vas i čuti. Za sada vam hvala lijepa i velika hvala za sve ono što radite u borbi protiv požara, prije svega u našem priobalju. Idemo do potpredsjednika Tolušića. Kad se dogodi požar, kad se dogodi katastrofa, kako se dogodila na prilazu Splitu, primjerice, dakle, u splitskim predgrađima, onda odmah krenu špekulacije da se to događa zato jer neko želi prenamijeniti poljoprivredno zemljište u građevinsko. Kako se to može spriječiti? Što se može napraviti? Pa ja ne znam, ili ima neko ovdje da zna da je netko u zadnjih 20 godina prenamijenio poljoprivredno zemljište ili šumsko koje je izgorilo u građevinsko. Ja ne znam ni jedan primjer. Je li ima neko u publici? Ajde vidim. Ajde. Sigurno će se javiti, da, on. Ali, ono, sad smo očito u sezoni fake newsa, očito pa onda svako svašta priča, ali da spriječimo eventualne potencijalne zlouporabe kojih do sad nije bilo, novim zakonom o šumama smo uopće mogućnost razmišljanja o prenamjeni povećali sa 5 godina na 10 godina. S tim da smo stavili, naravno, i u zakon da se šumske površine moraju staviti u funkciju, obnoviti, znači u roku 3 godine od požara. Prema tome, ne postoji praktički niti teoretska mogućnost da tako nešto desi. Tako da tu stvarno smo sigurni i ne dešavaju se požari zato što to netko pali da bi to prenamijenio. Dešavaju se zbog nepažnje, ponekad vjerojatno i zbog zle namjere, zbog prirodnih klimatskih uvjeta. Zbog zapuštenosti, zbog šikare. Djelomično sigurno i zbog zapuštenosti, zbog šikare. Nekad smo imali stočarstvo razvijeno, imali smo koze koje su brstile tu šikaru, bilo je manje, ljudi su skupljali na kraju krajeva tu drvnu masu za ogrjev. Kako možemo danas, što se može danas napraviti da taj rizik bude manji? Ja bih prije svega rekao da trebamo raditi najviše na preventivi i ja odgovorno tvrdim da Ministarstvo poljoprivrede od svih ministarstava, uključujući obranu i MUP, neka se nitko ne naljuti, apsolutno najviše ulaže u preventivu kad govorimo, iako se to tako ne zvuči, kad govorimo o zaštiti od požara. Ja ću napomenuti, ove godine smo povećali sredstva, odnosno utrostručili iznos koji dajemo vatrogascima za opremanje, znači sa 10 na 35, možda i 40 milijuna kuna, znači više nego trostruko, za nova vozila, za opremu. Hrvatske šume kao dio, znači tvrtka u kojem upravlja Ministarstvo poljoprivrede, je ove godine uložila oko 100 milijuna kuna u prevenciju zaštite od požara, od čega i 20 ovih milijuna kuna što je gospodin Botica prezentirao sustav koji su naručile i platile Hrvatske šume. Dronovi koji su danas trebali biti ovdje, ali bit će isporučeni za nekakvih tjedan dana do kraja, pa ih nismo mogli danas ovdje prezentirati, koje plaća i nabavlja Ministarstvo poljoprivrede, a naravno u suradnji sa Ministarstvom obrane, koji će nam služiti, znači, za sektor ribarstva, ali i za protupožarnu sezonu. Ti dronovi mogu i po buri letjeti ili? Mogu poletjeti dok je brzina vjetra 24 čvora, a mogu letjeti dok je brzina, znači, 40 čvorova. Znači, dosta je to ozbiljna priča. 50 milijuna kuna smo uložili ove godine u izgradnju šumskih puteva, preko 600 milijuna kuna u izgradnju nerazvrstanih cesta koje su također bitne za prilaze svemu tome. I to je sve u ruralnim područjima. Plaćamo obnovu opožaranih područja, 100% financiramo, znači, one projekte koji su se javili kad govorimo o obnovi. Tako da u svakom slučaju kad govorimo o preventivi, ulažemo tu ozbiljna sredstva i tako će biti, ja nadam se, još i više i u budućnosti. Uglavnom, najviše izgore poljoprivredne površine, šumske površine, to je za Ministarstvo poljoprivrede i za cijelu vladu iznimno, iznimno bitno. Ali naravno i mjere koje radimo za podizanje stočarstva, povrtlarstva, voćarstva sigurno će doprinijeti da se smanji ova priča zapuštenih površina. I nemojte zaboraviti iznimno velika sredstva koja ulažemo u razminiravanje. Dobar dio požara nam se događa na minski sumnjivim područjima gdje naši vatrogasci niti ne mogu ući unutra. Ulažemo na godišnjoj razini negdje oko 10 milijuna eura što novaca iz EU fondova. A ove godine su Hrvatske šume konačno potpisale, odnosno sve se završilo, priča Natura Vita, veliki projekt nekakvih 500 i nešto, 400 i nešto milijuna kuna koji će ići za obnovu također minski sumnjivih šumskih područja. Dobro, s nama je i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović. Ministre, koliko smo mi učinkoviti u borbi protiv piromana i kako su kažnjeni oni koji su uhvaćeni na djelu, koliko ih je uopće kriminalistički obrađeno, kako to u praksi funkcionira?
Prvo, u praksi funkcionira tako da nekoga piromanom može samo proglasiti sud na temelju vještačenja. Mi govorimo o recidivistima kad je u pitanju policijski rad. Kao što ste vjerojatno primijetili, prošle godine, a i ove godine je znatno povećana stopa otkrivanja počinitelja kaznenih djela ili prekršaja vezanih za izazivanje požara. Prošle godine 67 osoba procesuirano, ove godine 27 plus 8 koje zapravo koje smo otkrili, ali nismo procesuirali zbog toga što se radi o osobama sa duševnim smetnjama. Međutim, ta brojka, s obzirom na 75% smanjenja broja požara, govori da smo više od 55% povećali broj otkrivenosti. Što se tiče daljnjeg procesuiranja, to su podaci koji su dostupni sudovima, odnosno Ministarstvu pravosuđa, ali policija ove godine, pa i uključujući i sva ova unapređenja sustava, je znatno ojačala svoje aktivnosti i kad govorimo o preventivnim ophodnjama i brzini izlaska na mjesto događaja, jer poznato je da u požaru, osim što izgori šuma ili neka druga imovina, izgore uglavnom i dokazi, da za to je kod otkrivanja počinitelja požara od izuzetne važnosti da se čim prije pristupi mjestu počinjenja i prikupi podataka, odnosno materijalnih dokaza koji se kasnije mogu koristiti u procesuiranju. Međutim, ja bih nešto kazao, osim što mi svi pojedinačno radimo, ja mislim, bolje nego ranijih godina, treba istaći i ono što je vlada kao cjelina napravila. Dakle, ona je odmah prošle godine nakon požara izdvojila 7,5 milijuna kuna za dodatne troškove s obzirom na veličinu i težinu protupožarne sezone 2017. Izdvojila je dodatnih 16 vozila, čini mi se, iz robnih zaliha, tako će biti i za sljedeću godinu. A i da se meni nitko ne naljuti, filozofija Ministarstva unutarnjih poslova je da se što više ulaže sredstava po mogućnosti, ne naših sredstava, nego europskih sredstava. Mislim da je to jedno područje koje se malo koristilo u cijelom ovom sustavu. Dakle, mi smo ove godine potpisali, odnosno i bit će raspisan natječaj za 256 milijuna kuna vrijednosti otprilike 94 vozila za Hrvatsku vatrogasnu zajednicu, dakle za vatrogasce. Također smo potpisali europskih 37 milijuna kuna za radiotelekomunikacijska sredstva, također sa nekih 15% nacionalne komponente. Tu Ministarstvo poljoprivrede pomaže. Međutim, ono što moramo shvatiti, pogotovo mi smo danas u razdoblju kad se donosi novi financijski, višegodišnji financijski okvir Europske unije, cijelo područje sigurnosti se penje tri puta u odnosu na sredstva koja su bila za ovo još uvijek važeće financijsko razdoblje, dakle sa nekih 12 na 33 milijardi eura koje će se ulagati u razne komponente sigurnosti. Ministarstvo unutarnjih poslova je to koje je nadležno za povlačenje tih sredstava. Mi smo ove godine pokazali kapacitet u tome. Samo za potrebe MUP-a smo povukli više od 50 milijuna eura i to je put kojim trebamo ići kako bi olakšali državnom proračunu i oslobodili ta sredstva s obzirom na mogućnosti koje nam se pružaju, a koje godinama nisu bile prepoznate. Gospodine Jakupčiću, jutro sam radio vijesti na radiju, pa je došla jedna vijest da je grad slikovita naziva Paradise u Kaliforniji izgorio do temelja i oni sad tek u stvari dovršavaju gašenje najstrašnijih požara koji su pogodili istočnu obalu Sjedinjenih Država. Što mi možemo naučiti iz toga? Vidjeli smo dakle ovdje primjer Grčke, vidjeli smo kakva se tragedija tamo dogodila, 80 ljudi, u Americi još puno više.
Dakle, što možemo učiniti da se nama to ne dogodi i što Hrvatske šume mogu to učiniti? Hvala lijepa na pitanju. Dakle, uslijed ubrzanih klimatskih promjena, uslijed dugotrajnih suša, uslijed izostanka padalina, posljedično se javljaju biljne bolesti i štetnici. Posljedično se suše golemi kompleksi i crnogoričnih i bjelogoričnih šuma. I sve su to idealni uvjeti za nastanak vatrene, katastrofalne vatrene stihije o kojem ste rekli. Ključni čimbenik u nastanku i širenju požara je sadržaj vlage u biljnom pokrovu, u vegetaciji. Da li je to trava, da li je to grmlje ili čak i visoko drveće. Tamo svjedoci govore da je žar padao s neba poput kiše, da se žar kotrljao cestom od kuće do kuće, drvene kuće, kao u većini kuća u Americi su od drva, napravljene od drva. Govore da je nova žarišta, da su i do 2 milje bile ispred fronte požara. Nažalost, predviđanja su crna, nisu dobra. Predviđa se da će visoke temperature se nastaviti, da će nastati naprosto pustinska klima, izostanak oborina, da će čak faliti vode za vatrogasne potrebe, da će se požarna sezona do 2070. produžiti za 3 tjedna. Da, i ono što je vrlo, vrlo loše, da će se biljne i životinske zajednice ili premjestiti na druga područja ili čak nestati. Geneza svega je ljudski faktor, dakle, koji u kombinaciji sa klimatskim promjenama, sa sušama, upravo izazivaju ovakve katastrofalne. Što mi možemo, što vi u hrvatskim šumama možete napraviti? Dakle, trebate više šumskih prosjeka, trebate uklanjati bolesna stabla. Ili imate vi novaca za to? Znam da ste imali onu opću korisnu funkciju šuma, onu naknadu, to su rekli da je parafiskalni namet, ili to još postoji? Postoji, ali je znatno smanjen po novom zakonu o šumama. Dakle, privredni subjekti koji ostvaruju prihod do 3 miliona ne plaćaju. Onaj koji ostvari prihod 10 miliona plaća 2650 kuna i to na 4 rate. Vi ste rekli namet, da, taj se termin dosta koristi, namet. Ja bi rađe ga drugačije to nazvao. Ja bi nazvao naknada za razminiranje, naknada za protupožarstvo, za pošumljavanje, za znanstveno-istraživačke radove. To su ti novci, tako da. To su ti novci. Ove godine će se sakupiti negdje 200 miliona i oni će biti raspodijeljeni upravo na ove namjene. Baš je i predsjednik vlade o tome govorio. Dobro. Dakle, još samo da vam dodam, ako bi se, možda smo i mi krivi što smo to slabije iskomunicirali, prvih top 10 firmi u Hrvatskoj koji to plaćaju su uglavnom strane kompanije koje, hvala Bogu, ostvaruju profit u našoj lijepoj Hrvatskoj i ja vjerujem da bi, ako bi se još bolje iskomunicirali, da bi trebale biti ponosni da ulažu u našu zemlju. Dobro, krenuli smo na američke zapadne obale. Gospodin Loznićić, vi ste živjeli na američkom kontinentu, je li tako? Poznajte prilike tamo. Danas ste ravnatelj Državne uprave za zaštitu i spašavanje. Bili ste šef obavještajne službe nekada. Kako vi gledate na te katastrofe koje se događaju diljem svijeta? Dakle, od Portugala, Grčke, Sjedinjenih Država, šta mi možemo naučiti, što se može napraviti? I jesmo mi u stvari imali sreće ove godine ili jednostavno se može ovako nešto prevenirati? Pa jako je teško reći da li smo imali sreće ili ne. Svakako imali ste priliku čuti sve mjere koje smo mi poduzeli i nadam se da ćemo uvijek borba protiv požara otvoreno shvatiti kao ozbiljan izazov, kao što je rekao glavni vatrogasni zapovjednik. Ali ono što smo vidjeli u Portugalu, pa u Grčkoj, pa i u Sjedinjenim Američkim Državama, sad što gledamo u Kaliforniji, stvarno se može bilo gdje dogoditi. Kad vam se nekoliko faktora skupi,
svaka situacija može biti opasna. Ono što je, nažalost, ne možemo imati priliku, a to je vidjeti jednu dublju analizu. Ja sam baš sjedio sa svojim grčkim kolegom i pitao sam ga da li imaju neku službenu analizu nakon ovog požara. Nažalost, još nemaju. Bojim se faktor činjenica kad vam ljudi poginu, da je to onda postane osjetljiva stvar. Međutim, ono što sam imao priliku vidjeti u otvorenim izvorima i medijskim izjavama, razgovor sa svojim kolegama, je da ima nekoliko zanimljivih lekcija. Jedna od njih je svakako što u sve ove tri situacije je bitno za nas, a to je jedna od mjera sustava civilne zaštite, je evakuacija. Gospodin Cucaković je malo ranije rekao, imali smo jednu vrlo zanimljivu situaciju u Orebiću, koja vrlo moguće je sličila na onu situaciju u Grčkoj, gdje je požar se brzo širio. Mi smo imali već neke građane i turiste evakuirane, jedne manje skupine, iako nisu bili u opasnosti, ali to je bila jedna preventivna evakuacija. Međutim, bila su tri hotela gdje zaista je prijetio taj požar. Međutim, vidjeli smo, za razliku od možda nekih drugih situacija, gdje se uključio stožer civilne zaštite lokalni, koji je u dobroj koordinaciji sa vatrogascima, onim na terenu, kao i sa županijskim vatrogasnim zapovjednikom. Dogovorili su sve elemente i točno su napravili, imali su plan kako evakuirati ljude, gdje ih evakuirati i kada bi bio taj trenutak, taj trigger koji bi to pokrenuo. Jer to je jako važna i ozbiljna mjera kad vi već evakuirate ljude, a u ovom slučaju se radilo nekoliko stotinu građana. Znači, tu smo imali priliku vidjeti na terenu da su sve mjere poduzete. Nažalost, u ove tri situacije kad ljudi su poginuli, znači ja ne ulazim sad u preventivu, jer tu možemo razgovarati i o preventivi i niz drugih mjera koje uopće ne bi dovelo možda do te situacije, ali već kad vam se to desi, da onda imate sustav koji može na vrijeme reagirati. Dobro, kad smo već kod sustava, sad se govori o tome da će se vaša uprava, dakle Državna uprava zaštite i spašavanja, integrirati s MUP-om. Je li to dobro, je li to loše? Što vi mislite osobno o tome? Ajde. Pa ne, nije to pitanje je li to dobro, ne, to je jedna odluka. Vlada je donijela odluku da će se Državna uprava zaštite i spašavanje pripojiti Ministarstvu unutarnjih poslova. To je jedna odluka za koju ćemo tek vidjeti posljedice. Da li ona dobra ili ne, vrijeme će pokazati, ali svakako to je pitanje organizacije, to je pitanje vlade. Dobro, vlada onda preuzima odgovornost za nju. Gospodine Božinović, onda ste vi gazda, jel? Nikakvim gazdama, naime, sustav civilne zaštite nije pratio razvoj koji je zapravo trebao biti vezan za organizaciju državnog odgovora, otpornosti države na velike nesreće i katastrofe. Ja ću vam ovako plastično pojasniti da se taj sustav bi se trebao sastojati, dakle, od procjene rizika, od preventive, od operative. Ako uzmete primjer Gunje, naravno to se ne odnosi na aktualnu postavu Državne uprave za zaštitu i spašavanje, međutim, očito da tu treba jedan malo jači puš kako bi se stvari pokrenule. Kad govorimo o procjeni rizika, imate situaciju da je dva dana prije nego što je došlo do poplave, predstavnik Hrvatskih voda lokalno stanovništvu govorio da neće doći do poplave. Kad govorimo o pripravnosti, imate situaciju da su čelni ljudi sustava civilne zaštite nisu uopće bili na terenu, nego su došli tek kad su došli ondašnji premijer. A kad govorimo o operativi, imali ste nekakvih 6 različitih stožera koje zapravo nitko nije koordinirao. Dakle, radi se ne o požarima, radi se o jednoj velikoj nesreći, katastrofi, koja ima nacionalni značaj i jednostavno analiza koju je radio i Državna uprava za zaštitu i spašavanje pod vodstvom gospodina Lozančića je pokazala da taj sustav treba nadograditi. Što onda ide neka piramidalna struktura za zapovijedanje? Ide piramidalna struktura, ide jednostavno da mi sa nacionalne razine jednostavno moramo znati sa čime sve u svakom trenutku raspolažemo. Tu se ne radi o stvaranju nikakvih novih snaga. Dakle, operativne snage su one koje postoje. S tim da mi i Hrvatsku vatrogasnu zajednicu sada dižemo na razinu Središnjeg državnog ureda. Dakle, vatrogasci prvi puta, o tome će gospodin Sanader više govoriti, dobivaju zapravo ingerencije nad svojim sustavom, a sustav civilne zaštite se organizira modularno.
na način da sve od ovih sastavnica operativnih imaju određene module koje u slučaju velikih nesreća i katastrofa, bile one izazvane prirodnim rizicima, tehničko-tehnološkim rizicima ili društvenim fenomenima poput terorizma ili migracija, ako hoćete, se onda deklariraju i koordiniraju na nacionalnoj razini. Dakle, ono što sa ovom integracijom dobivamo je između ostalog da sve te rizike, bilo da se radi o nuklearno-kemijsko-biološkim akcidentima, eksplozijama, terorizmu, migracijama koje sve više postaju sigurnosno pitanje, ali naravno požarima, poplavama i potresima, dajemo odgovor kroz taj sustav civilne zaštite koji prepoznaje Europa i koji mi na neki način postavljamo tako da ćemo biti u situaciji, a to smo već pokazali ove godine, povlačiti bitno veća sredstva koja se na razini Europske unije planiraju za sljedeće višegodišnje financijsko razdoblje. Dakle, to je ono na što ću se ja uvijek vraćati, nešto što je bilo u ovoj proračunskoj perspektivi Europske unije 358 milijuna eura, danas je u razgovorima oko 1 milijardu i 800 milijuna eura. Ko prvi, ko je bolje organiziran, više će povući. To je intencija. Ko prvi, njegova djevojka? Naravno. Dobro. Gospodine Prizmiću, jeste li uvijek prvi ili zadnji kad se novac dijeli? Pa nije. Novac s nama nije najveći problem. S obzirom da funkcioniramo, uglavnom, ložimo se na neku drugu energiju. Volonterski? Na neke, jednu motivaciju, jedan etički pristup, jel, pa zato dopustio da mali nesporazum najprije pojasnim. Nema nikakvog prijepora između nas i vatrogasaca, mi smo zapravo braća u istoj djelatnosti, čak smo ih doslovno ponekad braća iz iste obitelji, jedan je član vatrogasac, jedan GSS-ovac, jer u mom mjestu kažu kad je neko za nešto, onda je za svašta, jel, pa ta, onda je i ovamo i onamo i tako. Vi ste često govorili o projektiranju sigurnosti u svojim istupima. Što je to projektiranje sigurnosti? To je pristup, to mi dosta učinkovito radimo što se tiče našeg prostora. Pokrijemo veliki prostor, znači to je ogromni dio Hrvatske izvan naselja javnih prometnica koji je nedostupan i tehnički i nekim drugim službama, da se zapravo predvide najnepovoljniji scenarij, da se prepoznaju svi dionici, da se distribuira odgovornost i da se zapravo pred svako taj događaj koje je Dragan Lozančić je rekao, svaki događaj ima preko 20 tih faktora koji se poslože ponekad tako, pa izgori sve ili se dogodi nešto katastrofalno, a ponekad nas neka slučajno spasi, jer da na svakoj toj razini poduzmemo sve mjere od preventive, predviđanja, planiranja, pripremanja, nadzora prostora, pravovremene reakcije, da se ta opasnost izbjegne. Mislim da se to može definitivno primijeniti i primjenjuje se od kad je ovaj sustav domovinske sigurnosti, ovaj novi pristup i u požarima. Posebno smo mi osjetljivi na požare u planinama, to je nekako naša kuća. Htjeli bi da se to još pojača i evo zahvaljujem i zbog ovog video nadzora. Ima puno još mogućnosti da se to sve skupo unaprijedi i da se, ako se već nešto ne može spriječiti i zaustaviti, da se pravovremenom reakcijom smanje posljedice i razmjeri šteta. Gospodine Sanader, čuli smo ministra koji kaže vatrogasci konačno dobivaju ingerencije. Što se to događa konkretno na terenu? Ja bih ipak najprije zahvalio ovdje Ani Hanžeković, jer sam nju provocirao prošlu godinu, u prošloj onoj konferenciji, rekao sam, a ovo vi samo radite teatralno i više ćete nas zaboraviti, kao i svi što zaborave vatrogasce kad završi požar. Ali evo, hvala on jer nije zaboravila i bila je uporna ponovno konferencija. Nadam se da će i dogodine biti u isto vrijeme konferencija, što je vrlo važno. Što je za vatrogasce? Sada si osigurali mjesto u panelu dogodine. Hvala Bogu. Pa. Dobre. Što je važno, osim Ane i Jutarnjeg lista, nije nas zaboravila vlada. Tako da evo, moram pohvaliti ovdje ministre po redu Tolušića. Kako je rekao, 3 puta više sredstava za vatrogasce je dao i nabavka vozila, opreme i svega.
Krstičević je vatrogasce stavio u strategiju domovinske sigurnosti, zakon domovinske sigurnosti. Prije se nije smjelo spomenuti ime Hrvatske vatrogasne zajednice. Kad se donosili neki zakon, se brisalo Hrvatska vatrogasna zajednica, nego se govorili neki stožeri vatrogasni, ovo ono. Znači, nije se niti priznavalo kao organizaciju. I ministru Božinoviću, koji je bio kao otac naš. Evo, koji vam je najdraži? Ovdje. Tri HDZ-ovca, koji vam je najdraži? Vi ste mi najdraži. dobro. Pametno, da, panelist, ok. Ovdje ima puno prisutnih županijskih vatrogasnih zapovjednika i oni znaju. Mi smo imali svi županijski, znači 21 županijski vatrogasni zapovjednik, 20 plus grad Zagreb, imali smo 10 sastanaka, svi sa ministrom Božinovićem. I onda još 10 sastanaka onih brušenja. Znači ipak Božinović, a? Ne, Božinović je to resorno ministarstvo, to je njegov, on je naše resorno ministarstvo. Ali je, evo, u tom smislu, iz toga se rezultiralo ovo što ste vi mene pitali kao početno, odnosno što je on rekao, da je vatrogastvo nakon 100 godina dobilo svoje mjesto i ulogu, znači uvijek smo bili nadležno tijelo za vatrogastvo, a vi ste zaboravili, prošle godine sam se ja baš bunio oko toga da nama nije potrebno razno razni stručnjaci, razni profila biti na čelu i upravljati vatrogastvom. I to se sad dogodilo, dala nam se šansa da će na čelu tog vatrogasne strukture biti vatrogasac, znači iskusni vatrogasac sa 10 godina iskustva u zapovjednoj strukturi, on će voditi taj središnji državni ured, takav će voditi središnji državni ured za vatrogastvo, koji je Hrvatska vatrogasna zajednica, se preformira, ne osniva se ništa novo, nego Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici dajemo tu nadležnost i to je ono najvažnije što smo dobili i onda će ići sve ostalo, sigurno. Dobro, gospodine Tucakoviću, kad smo kod sezone, obično se strahuje kraj srpnja, međutim, najčešće početak kolovoza je nekako eskalacija tih požara, točkasto izbijaju, baš na dane kad puše bura. Koliko je namjerno iz onih požara? Po vašem iskustvu, što je mislite? A gledajte, upravo znači razgovarati o požarima, zašto baš u 8. mjesecu, zašto baš ne u 7. Ja sam prošle godine glere kovo nekakva turistička mafija pali nam. Evo, samo da nam ugrozi da ne dođu turisti k nama, mi smo turistička zemlja, ovo ono. Međutim, moramo znati, znači upravo vremenski uvjeti su ti koji određuju, posebno 8. mjesec kada su i najduži dani, jel, i kada i veliki broj turista dođe u Republiku Hrvatsku, kada se ono najavljuje malo i jugo, pa znate, pa malo i za koze, ovce, pa će mlada trava, lijevo, desno. Ima svega u svemu tome, međutim, čak preko 80% požara izazvano je ljudskim, da li iz nemara, da li nenamjerno, da li, uglavnom neće se požar tamo dogoditi gdje čovjeka nema. Imamo nešto iz suhog grmljavinskog nevremena koje nije praćeno, naravno, poslije toga kišom. Međutim, iskrenje, daleko vode, ali to često? Ma gledajte, to je nešto što treba raspraviti sa stručnjacima iz HEP-a. Dogodi se, naravno, usred bure, usred visokih temperatura dolazi do dilatacije, odnosno opuštanja samih žica i naravno kada puši jaka bura, suha bura, može doći do iskrenja, naravno. Imali smo, recimo, prošle ili pretprošle godine, mislim, nešto nije obavljen natječaj pa se nije uklonila ta drvna masa, znači nešto iz nekih drugih razloga se može dogoditi da ostane nešto zapaljivo ispod tih dalekovoda. Međutim, upravo je tu naša policija, krim policija i ljudi koji su nadležni za takve stvari da ih obrađuju i zapravo da nam daju iskustva. Upravo preventiva, preventivno djelovanje, ne samo u požaru. Vidjeli smo prošle godine ili ove godine proljeće Karlovca, kada su se poduzele preventivne mjere, kada su se postavile bravirijere, kada se nešto učinilo unaprijed, kupljene su nove pumpe, visoke pumpe, znači imamo i 7 i robne zalihe su takvi 5 pumpi, preko 20.000 litara u minuti kupile, ima i državna uprava 2, znači sve ono postavljeno na vrijeme, reagiralo se na vrijeme, znači pratili smo predviđanja, naravno to je i suradnja sa Republikom Slovenijom što se tiče poplava, ali i sa drugim državama kad se tiče požara, dolaska požara iz Crne Gore, mi smo ove godine, evo znate, tu je kolega Simović, mi smo ove godine na području općine Ravno bili u Bosni i Hercegovini rješavali požare, jer to je ona suradnja koja se događa na samim granicama. Ne ona emisija na granici, ali zapravo na granici se živi. Mi imamo i bilateralne sporazume, naravno, gdje možemo gasiti požare, ulaziti, međutim, opet moramo tu pratiti i Ustav Republike Hrvatske, donositi odluke odlaska i naših pilota kanadera negdje drugdje i zapravo djelovati, možda i u drugoj državi, da požar ne dođe k nama. Evo, spomenuli ste pilote kanadera, rekao sam uvodno da je s nama zapovjednik eskadrile, bojnik Vacenovski. Dakle, gospodine Vacenovski, prvo, postoji takozvana hrvatska strategija, taktika gašenja požara, a to je udari ga odmah svim što imaš. Jel to baš ide tako? Pa nije baš tako. Znači, morat ću se sad izraziti malo ovoga vojničkim rječnikom. Hrvatska taktika gašenja požara, znači na operativnom nivou
se radi koncentrirani napad i na taktičkom nivou se radi koncentrirani napad. Šta to točno znači? Znači, na operativnom nivou mi želimo dan završiti sa što manje aktivnih požara, odnosno da su svi požari lokalizirani. Ukoliko to nije moguće, operativno vatrogasno zapovjedništvo kvalitetnim donošenjem odlukama, što se to ove godine radilo, će izvršiti prioritizaciju požara i onda ćemo ih gasiti redom od opasnijeg prema manje opasnom. Najopasniji požar nije uvijek najveći požar, nego najopasniji požar onaj koji prijeti ljudima, koji prijeti naseljima, koji prijeti nekim dobrima. I u principu to je, znači, ta neka taktika na operativnom nivou. A sad taktika na ovom taktičkom nivou koju provode posade protupožarnih zrakoplova se isto, znači, temelji na koncentriranom napadu ovoga, ne sa svim sredstvima, nego sa optimalnim sredstvima. Sa optimalnim sredstvima, jer moramo paziti i na resurse, da nam se ne desi da ostane bez resursa kad nam zapravo dođe neki vrhunac PPS sezone. Znači, kada dođemo u područje požara, ovoga, pokušavamo koncentriranim napadom što prije osigurati uvjete da se napadne čelo, odnosno fronta požara, i da se požar prestane širiti. Kad se požar prestao širiti, tada zapovjednik letičkih snaga odredi za grupe zrakoplova ili za pojedinačni zrakoplov njegove zadaće i lagano se, znači, sanira i lokalizira požar kada ga predajemo zemaljskim snagama. I to je, znači, ta taktika. Čega vam nedostaje? Što vam treba? Dakle, pitao vas je premijer, imamo koliko 6 kanadera, imamo jednako toliko air traktora, imamo 2 vatrogasna helikoptera, ali to dosta? Dosta je. Znači, moje mišljenje, ja sad tu govorim samo o svom mišljenju, to je dosta. Ja sam poklonik da se ovaj sustav koji trenutno imamo malo, da se radi na njegovoj optimizaciji i da se radi na preventivi. Više svi ovi visoki gosti su prije pričali o preventivi. Tako je, znači, preventiva, čišćenje okoliša, održavanje vatrogasnih puteva. Mi moramo raditi dalje na poboljšanju taktike, na koordinaciji, znači, rada zrakoplovnih i zemaljskih snaga. Tu ima još prostora, znači, može se raditi. I ono što je najmanje popularno, to je represija. Znači, malo represije uvijek potrebno da građani znaju ovoga, da ih čeka neka kazna ukoliko se ne ponašaju odgovorno. Također bi tu još napomenuo edukaciju. Edukaciju građana, znači, od najmanjih nogu pa do preko ovih što smo vidjeli ovoga spotova na TV-u. Evo, moje dijete sad nedavno učilo baš u drugom razredu o vatrogasnim snagama. Ja sam bio zadovoljan sa tom lekcijom. Dobro, može i od tate čuti iz prve ruke. Tražena ste roba, ajmo to tako reći. Dakle, kad gasite požare od Izraela do ovih mediteranskih europskih zemalja, Italije, Španjolske, Portugala, Grčke, kažu da su naši piloti najbolji i najuspješniji, najniže lete i najviše posla odrade. A kad ste tražena roba, onda vam svašta i nude. Jel ostajete u Hrvatskoj? Ja ostajem u Hrvatskoj, da. A mislim, ostajem u Hrvatskoj. Sustav će pokušati napraviti da svi piloti ostanu u Hrvatskoj i ostanu u sustavu. A zašto smo toliko dobri? Zato što u ovoga doktrini obuke u Hrvatskoj vojsci stoji obučavaj se kako se boriš, bori se kako se obučavaš, i to, recimo, mi u eskadrili i njegujemo. Hvala vam lijepa, dame i gospodo, zapovjednik Hrvatske protupožarne eskadrile. Potpredsjedniče, sjajne momke imamo, hvala Bogu, bez njih bi bilo puno teže. Imamo i operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama. Kako ste vi zadovoljni radom zapovjedništva? Pa ako mogu, evo, samo prije, ja još jednom stvarno zaista, evo, tu je zapovjednik eskadrile, piloti kanadera, jer traktora, tehničari, to su dečki koji su čudo, koji su junaci u miru, i iskreno ja im se još jednom zaista zahvaljujem na ovome svemu što rade, jer bez njih vjerujem da bi ovo sve bilo puno složenije i teže. A ovo što ste me pitali, gradimo sustav. Znači, prvo i osnovnu stvar koju smo napravili, to je sustav domovinske sigurnosti. I vi ste vidjeli da se svi u njemu prepoznajemo, to je taj zajednički rad, koordinacija i združivanje sposobnosti. A da bi sustav mogao funkcionirati, treba na zapovjedništvo. I vi ste vidjeli na onom slajdu kako je zapovjedništvo bilo 2017. a kako je 2018. To je to što smo stvorili, to je to poboljšanje koje smo stvorili, jer smo vidjeli da nam treba jedno zapovjedništvo u Divuljama, operativno vatrogasno zapovjedništvo, i ono što je ključ, u tom zapovjedništvu u Divuljama sjedemo svi. Znači, sjede svi
predstavnici sustava domovinske sigurnosti, to su živi ljudi i ono što bi ja pohvalio za prvu godinu ratnog zapovjedništva, pohvalio bi djelatnike u tom zapovjedništvu za jedno visok stupanj i povjerenja i sinergije. I ono što je ključ, u tom zapovjedništvu imamo situacijsko središte i imamo jedan moderno komunikacijski informacijski sustav. I sada kad pogledate, sve ove informacije sa terena dolaze i prikupljaju se u tom zapovjedništvu. I zajedno, znači zajedno u realnom vremenu, u tom zapovjedništvu se donose odluke vezano za angažman snaga, za angažman tehnike. Čuli smo zapovjednika koliko je bitna, kako to racionalno, pametno upravljati. I s druge strane, koja je to strategija gašenja požara u tom datom trenutku? I ja smatram da kroz operativno zapovjedništvo, što smo dobili? Pa dobili smo brz protok informacija. A na osnovu tih informacija u tom zapovjedništvu se mogu donositi odluke i ta brzina reakcije, ja smatram da je puno bolja, da je puno brža. Mislim, a ima jasno prostora još da se ona unaprijedi. Druga stvar, vidjeli ste po prvi put, koristimo tehnologiju, puno aktivnije. Vidjeli smo odašiljače veze, ja vam čestitam, kamere, jedna kamera 2015. sada 100 kamera. S druge strane, bespilotne letjelice, koju smo već koristili u ovoj sezoni, čuli smo ministra, dolaze druge, moćnije, jače bespilotne letjelice. Treća stvar, kad pogledamo, mislim da je i bolja i aktivnija komunikacija s javnošću, sa medijima, sa građanima. I četvrta po meni, velika stvar, ključna stvar, ovlasti. Ja sam svoje ovlasti kao ministar obrane predao vezano za angažman kanadera, air traktora, kopnenih snaga. Ja sam ih predao zapovjedniku generalu Tuškanu, koji više ne sjedi u Zagrebu, u zapovjednom opornom središtu, nego sjedi zajedno dolu u Divuljama i na taj način skratili smo vrijeme. Neviđeno. 15 minuta skoro. Skraćeno je vrijeme za angažman zračnih snaga, za angažman vojske. I sada kad pogledajte, vojske, tu je načelnik, tu je zapovjednik kopne vojske, tu je zapovjednik gardijske brigade, tu je zapovjednik Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Vojske, koja sada je tu, koja je sada nika, ono, u potpori našim vatrogascima. Imamo spremne snage. Slobodno, izvolite. Generale, dakle, kad dođe do potrebe na terenu, koliko brzo treba, ustanite da vas bolje vidimo, koliko brzo treba do reakcije Hrvatske vojske, odnosno koliko ljudi se u nekom kratkom, relativnom roku može dignuti? Pa ja bih rekao vrlo brzo, evo još jedan put i ja od srca čestitam svim našim ljudima. Uzmite mikrofon, bili sam zapovjednik na vojnom učilištu, pa vi možete. Sa vatrogascima rade maksimalno da ove zadaće u protupožarnoj zaštiti i sezoni odrade na najbolji mogući način. Ovo je zaista važno što reče ministar. Mi smo prenijeli ovlasti zapovijedanja na niže razine, tako da je ta brzina odlučivanja ključna u datom trenutku da sastavnica oružanih snaga ili Hrvatske vojske, koja je jedan od elemenata ove nacionalne moći koja sudjeluje u ovoj zadaći, bude brzo angažirana. I s druge strane imamo organiziran, uvježban, dobro uvježban, ja bih rekao, pul snaga ili bazen snaga iz sve tri grane, mornarice, zrakoplovstva, kopnene vojske, plus specijalnih snaga, jednako tako, koji su dobro uvježbani, koji su dobro istrenirani i evo opremljeni u ovom vremenu u kojem smo sada na najbolji mogući način. Sigurno bi trebalo dodatno opremiti kopnene snage koje sudjeluju na samom požarištu i možda tu definirati koja je uloga vatrogasaca, a koja je uloga vojnika koji sudjeluju u gašenju požara. Kako mi se dodatno opremiti? Dakle, neke posebne odore? Dodatnom opremom koja je još sigurnija u smislu zaštite ljudi, zaštite svakog čovjeka koji je na požarištu, možda ne onakvom opremom kako imaju vatrogasci, ili definirati preciznije još malo zadaće kad, u kojoj situaciji ovoga vojnik dolazi na požarište i kako asistira i pomaže vatrogascima. Ali ovo posebno bih želio spomenuti jednu, što je rekao dr. Lozančić,
E, tu mislim da moramo napraviti veći iskorak. Kako zajedničko osmisliti ove planove evakuacije, ne samo za požare, nego i za sve druge moguće situacije koje mogu dovesti do toga da se žurno, na vrijeme i planski moraju ovoga premjestiti kako civili, tako i teško je preuzeti odgovornost za to. Ako se čeka do zadnjeg časa, ugrožavaju se ljudi, a ako se dogodi bespotrebna evakuacija, onda slijede kritike. Koji je to? Nezgodan je to situacija? Sigurno da je tu teško naći pravi balans, ali ja vjerujem da ipak bolje ako treba i evakuirati nego čekati posljedice. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Hvala vam lijepa. Idemo i dalje, idemo do potpredsjednika Tolušića. Puno smo govorili o stanju na terenu, o tome da treba, dakle, raščišćavati te šikare, tu makiju. Međutim, kad se dogodi, kad se jednom upožari neko područje, onda se upravo to dogodi. Dakle, raste divlja šikara, makija, ponovo se javlja taj alepski bor. Kako sanirati opožarena područja da za 20 godina ne bude ponovo požar na njima? Pa dobro, to je, mislim, više pitanje za Hrvatske šume i struku iz šuma kad govorimo o tome što se... Pitaćemo gospodine Jakupće, što vi radite da pomognete u obnovi tih područja? Kroz taj OKFŠ famozni, ali i kroz novce koje Hrvatske šume imaju iz drugih izvora, kroz europske fondove, znači potičemo sadnju, obnovu ne samo požaranih područja, nego općenito. I uvijek Hrvatske šume i Hrvatska država puno više posjeduje drveća nego što ga posjeće. Znači, saniramo požarena područja, sadimo vlanice, nove nasade i sve ono što treba sukladno pravilima struke. Struka kaže što tamo treba ići, odnosno što ne treba. Tako da tu nema neke bojazni. To je nešto što se odradi. Da li se odradi u roku pola godine ili godinu i pol, to sad o to možemo razgovarati. Ono što bih napomenuo, kad govorimo o tim famoznim šikarama, zapuštenim oranicama, mi smo u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu stavili odredbe da možemo i privatno zapušteno poljoprivredno zemljište za kojeg ne znamo vlasnika, za one za koje znamo vlasnika treba odraditi komunalni redar u općini, gradu i takve kazniti. Ako vlasnika nema, nije dostupan ili je to teško utvrdivo, znači ta zemlja se može uzeti u zakup od bilo koga drugoga, može se koristiti, može se staviti u sustav poticaja i biti obrađena. To u prijašnjim zakonima nije bilo riješeno. I ono što bih još napomenuo, što je bitno za naše poljoprivrednike, pogotovo recimo zasigurno u priobaljnom području, naši maslinari, naši vinogradari, bez obzira na požare, imaju dvije mogućnosti. Ko prvo, osiguranja koje im Ministarstvo poljoprivrede kroz također europske fondove financira sa 70% iznosa police. 70%? Da. Znači imaš maslinik, pa apliciraš 70%, plati Brisel. Da, plati Ministarstvo poljoprivrede sa novcima koje povlače iz europskih fondova i plaćamo sve. Svi koji se jave, ako su podnijeli uredne papire, znači ako niste podnijeli neke stvari koje su osnovne, da vam neće biti odobren zahtjev, ali znači svi koji podnesu, zahtjev im bude odobren. Ako vam je polica osiguranja ovisno o kulturi, recimo voćarske kulture su puno skuplje, recimo da je to 10.000 kuna po hektaru, mi vam dajemo 7.000 kuna, vi trebate dati 3.000 kuna. Ako se desi situacija da vam u požaru stvarno taj nasad bude kompletno uništen, mi vam tu snosimo 100%, nadoknađujemo štetu, znači platimo vam krčenje tog nasada, nove sadnice, stupce, mrežu, sve što je trebalo. Tako da mi tu imamo stvarno modalitete kako pomoći poljoprivredniku, a opet kažem, kroz Hrvatske šume, koje jesu tvrtka koja se bavi primarno budućnošću i sadašnjošću šuma u Hrvatskoj, vodimo brigu da ona područja koja jesu požarena, da se naravno revitaliziraju na pravi i stručan način. Dobro. Ministar Božinović, što je to RescEU i kako se tu Hrvatska može uklopiti? Pa Hrvatska se već uklapa samim time što aktivno sudjelujemo u raspravama koje bi trebale rezultirati promijenjenom odlukom o mehanizmu Unije za civilnu zaštitu, dakle uredba koja bi trebala definirati dodatne snage na razini Europske unije za pomoć državama članicama u situacijama velikih katastrofa. Prije svega je to vezano za požare. Sama ideja, odnosno motivacija, je bila upravo 2017. godine nakon onih katastrofalnih požara u Portugalu, ali ove godine kad ste imali istovremeno dvije velike požarne katastrofe, jedna na sjeveru u Švedskoj, druga u Grčkoj,
na jugu i došlo se do zaključka da Europa mora imati određene deklarirane snage koje bi mogle onda uputiti u pomoć državama članicama. Ono što to su je, snage koje se sastavljaju od snaga država članica ili su zasebne? Od snaga država članica, s tim da ono što je bitno, ja opet kao da sam ministar financija o novcu, ono što je bitno... Nema Zdravka Marića, slobodno možete. Evo. Ne mogu ja tako brzo kao on, ali činjenica je da je do sad, recimo, kad smo slali pomoć drugim državama, Europska unija kroz ovaj mehanizam participirala u nekih 50% troškova prijevoza i boravka naših ljudi tamo na terenu. Sa ovim mehanizmom ona participira u stand-by troškovima, dakle opreme koja se nabavlja opet preko fondova Europske unije, dakle ono što držite kod sebe financiraju oni, da bi to uvijek bilo pripravno, zatim u 100%-tnom iznosu operativne troškove i naravno troškove prijevoza u 100%-tnom iznosu. Ono o čemu sada, barem ovi veliki igrači unutar Europske unije, se pokušavaju nadmetati, to je taj prvi cilj 2019. da budu te snage operativne. Postoje dvije škole mišljenja. Jedni bi da, s obzirom na kratkoću vremena, da natječaje provodi Europska komisija, a one države članice koje imaju jaku proizvodnju i zrakoplova i drugih sredstava bi da to ostane na nacionalnoj razini. Dakle, da se može stići za 2019. godinu nabaviti oprema po državama članicama koja bi se onda deklarirala. Dakle, drugim riječima, ono što smo radili i do sad, sad bi radili sa opremom koju bismo kupili u najvećem dijelu sredstvima Europske unije, koju bismo održavali operativno i transportno pokrivali sredstvima Europske unije. Dakle, to je... Znači, mi koristimo, oni plaćaju. Zvuči zgodno. A čujte, to se zove solidarnost unutar Europske unije. A ima li ta solidarnost i drugo lice, doktore Lozančiću? Može li se dogoditi da u nekom operativnom centru u Briselu odluče da je požar na Kreti prioritet u odnosu na požar na Braču, pa pošalju tamo snage? Pa kako sam sudjelovao u tim raspravama što je ministar Božinović upravo rekao, to je jedna tema koja se naravno pojavila, jer će sada u ovom novom pristupu Europska komisija po prvom prijedlogu bi trebala preuzeti odgovornost kome poslati te snage i tu pomoć. Ali samo malo možda i da dodam. Znači, ovo što se radi sa Rescue-om ima tri temeljna elementa. Jedan od njih je veće ulaganje, odnosno težište na preventivu. To je možda da se izgubi u dijalogu zbog fokusa na ovih snaga i na sve, ali to je možda i to je prvi i najvažniji faktor ovih promjena. Drugo je kreiranje tih sposobnosti, tih snaga s kojima će Europska komisija zajedno sa članicama Europske unije upravljati i kreirati. I treći dio je povećanje financiranje, odnosno potpore za cijeli sustav civilne zaštite. I svakako trenutno sada postoji dvije grupacije koje se, ajmo reći, bore za nekako rješenje. Jedan od ključnih sporova je ko upravlja, ko odlučuje, odnosno kako se odlučuje kome poslati snage. Jer jedna od lekcija svih ovih godina je bilo kad nekome treba svima. Tako da većinom zemalja u Mediteranu, nažalost, kad gori, gori nam svima i malo ko od nas može te snage poslati drugome u pomoć. I to je problem. U stvari, problem je da Europska unija, odnosno članice, nemaju dovoljno zrakoplova. Hrvatska često se spominje u Briselu kao the gold standard. Znači, mi smo primjer jedne zemlje koliko resursa treba zračnih imati za kvadrat koji je ugrožen od požari. Tako, niti Francuska, ni Italija, ni veće zemlje nemaju toliko sposobnosti za toliko zemlje koje imaju, koja je ugrožena. Gospodine Prizmiću, šta biste vi mijenjali u sustavu? Ili da preformuliram pitanje. Ajde, lani smo imali znatno manju požarenu površinu, znatno manje požara. Godinu prije, odnosno ove godine, dakle, je bilo dobro. Lani smo imali tešku situaciju, ali je bilo puno više od prosjeka. Jel to ide u nekim ciklusima i što se treba promijeniti da budemo spremni i na vršnu godinu i na onu kada je situacija nešto lakša? Pa to sam već u prošlom odgovoru rekao. Zapravo, ono što treba računati sa time, zapravo računati sa time da je to zakon velikih brojeva, da ono što se jedanput dogodilo, ono će se sigurno ponavljati. Čak kroz ovaj sustav domovinske sigurnosti, meni je drago da je to doista krenulo u dobrom pravcu.
moraju se predviđati neki scenariji koji se nisu dogodili, ali oni koji su se dogodili, oni će se sigurno ponovo dogoditi. I u tom smislu na to treba računati. Kada govorimo šta bi ja najviše napravio u tom sustavu, ja ne bi toliko naglasak davao na reakciju, ali to je, kažem, i strategija nacionalne sigurnosti prepoznala. Znači, kad se nešto dogodi, šta da napravimo, nego na jačanje otpornosti sustava i upravo to sugeriram i u budućem razvoju sustava civilne zaštite, da se osloni na građane, da se sustav gradi od ozdo, da se gradi na tome da zapravo postane imun na ovakve događaje, odnosno što otporniji. Što to znači da se gradi od ozdo? Znači i vojna pričuva ili što? Ne, to znači da idemo od vrtića, da idemo od građana, edukacija, osoba, od obitelji, od zajednice, da svaka zajednica štiti najprije sama sebe, osigura sebi svoju sigurnost. I mislim da je naša služba možda je jedan primjer kako se to može, jer ima dovoljno motivacije u građanima. Oni sigurno će prepoznati tu svoju potrebu, koju svoju potrebu da se zaštite, da zaštite svoju zajednicu, kao što smo mi nekad alpinisti koji nisu imali ovakvu službu, koji smo kretali se po ekstremnim vremenskim uvjetima i nepristupačnim terenima, zapravo morali sami sebi razviti određenu sposobnost da se zaštitimo, i ta sposobnost je sad dovoljna da možemo pomagati drugim. Znači, taj sustav se mora doista temeljiti na jednoj očiglednoj potrebi svih građana koja dovoljno nije pobuđena, na uključenosti, što je strategija prepoznala, znači inkluzija svih, jel, da oni sudjeluju i preuzmu odgovornost, znači distribucija odgovornosti na najniže razine, da se to diže prema gore, a da država to zapravo samo uređuje. Znači, nije težnja da sami imamo odgovore baš na sve situacije kao neke snage, nego doista da ojačamo tu otpornost. Dobro. Imali pitanje iz publike? Slobodno dignite ruku. Generale Markač, drago mi je da vas vidim i čujem. Moje poštovanje, ja sam Mladen Markač, predstavnik firme Flamifer i današnjeg sponzora ovog događanja. Evo, za pohvaliti je sve strukture koje su pridonesle tome da smo donijeli domovinsku sigurnost, zakon o domovinskoj sigurnosti, i zasigurno tu trebamo izdvojiti našu vladu i potpredsjednika Krstičevića koji je na tom tragu bio najaktivniji. Međutim, slušajući današnju raspravu, ja sam siguran da je MUP u ovom trenutku na čelu sa gospodinom ministrom sposoban preuzeti organizaciju ovih snaga zaštite i spašavanja u jedinstveni sustav i da će doprinijeti jačanju domovinske sigurnosti. Međutim, slušajući danas pozorno ovu raspravu, pitam se gdje je tu naše gospodarstvo. Prvo bi postavio pitanje, u redu je da dobijamo toliko miliona, da država izdvoji toliko miliona za domovinsku sigurnost, a gdje nam je u stvari standard kojim ćemo opremati sve te snage? Imamo li mi dovoljno snage, što kaže potpredsjednik Vlade Krstičević, da upregnemo svoju industriju da gradi jači i bolji sustav? Imamo ovdje potpredsjednika Vlade za gospodarstvo, hoćemo njemu to adresirati ili kome je bito? Da, gospodinu Krstičeviću. Krstičeviću, dobro. I naravno da u tom sustavu treba računati koliko će od tih novaca koji dođu izvana ostati kod nas u našoj domaćoj industriji. A što se tiče ovoga što je govorio glavni vatrogasni zapovjednik, a to je gašenje požara na vodenim površinama, odnosno starim jezgrama, povijesnim ili u marinama, imamo domaću proizvodnju. Znate što je glavni problem? Problem je nedonešeni standard u vatrogastvu. Zašto? Zato što imamo najstariji fond vatrogasnih vozila i pretvorili smo se u stvari u najveći all-timer klub vatrogastva u Europi. I na tome treba raditi da se obnovi, i za pozdraviti je odluku vlade da toliko sredstava ulaže da bi se vatrogastvo za opće dobro razvilo u Hrvatskoj i da bi naravno domovinska sigurnost saživjela u punom obimu. Hvala vam lijepa. Evo, ovdje je i predsjednik onda all-timer kluba, gospodin Sanader, i on će odgovoriti, ali krenimo od potpredsjednika Krstičevića. Slušamo vas. Pa evo, prije svega hvala generalu Markaću na ovom dijelu komentara pa i pitanja, i drago mi je da je zaista da je general Markač tu sa nama. Pa mi
zajedno već ova protipožarna sezona je gotova. Ona je 15.10. gotova i sada zajedno moramo potrošiti vrijeme da još jednom analiziramo. Kao što smo i prošle godine. Znači, jako je bitno sada po svim razinama napraviti kvalitetnu rašlambu. Da vidimo gdje smo dobri, da vidimo s druge strane gdje ima prostora za poboljšanje. I zato mi je drago da gledamo i da učimo drugi. Drago mi je da Jutarnji list ovdje pozvao gospodina iz Grčke. Da vidimo još jedno u Grčkoj lesson learned, naučene lekcije. Da vidimo da li nešto možemo primijeniti tu kod nas i u naš sustav domovinske sigurnosti, odnosno u sustav vatrogastva. Drago mi je, moramo učiti i od drugih. Koji su to i u Kaliforniji, koji su to u Portugalu, koji su to u Njemačkoj ove godine, Švedskoj. Vi ste vidjeli da se sve dramatično mijenja. Znači, koja su to iskustva, koji su to problemi, sve ostalo. I onda uz naša iskustva, koja su isto velika, stavljati to u proces poboljšanja sustava. Tako da ćemo sada u prvom koraku napraviti tu rašlambu. I onda već tamo opet, početkom predsezonu, peti mjesec, opet napraviti vježbu Sigurnost 19 s ciljem da provjerimo opet standardne opratne postupke. Vidjeli smo, kaže Slavko Tucaković, 2-3 standardna opratna postupka. Da vidimo kako to funkcionira. Linije zapovijedanja. Da se točno znaju elementi sustava. Da se zna što je jako bitno. I treća stvar, opet da provjerimo tu koordinaciju. Znači, moramo raditi i dalje na toj koordinaciji, na čvršćem uvezivanju. Dalje, ono što je ključ, u okviru Hrvatske vojske formiramo središte za besposadne sustave. Vidjeli smo koja je moć tehnologije, izviđanja. Pa i ove godine, evo tu je Vacenovski, koristili smo jako puno protipožarno zrakoplove u tim izviđanju, upravo s ciljem da se detektiraju požare, jer kažu najbolje pogasiti taj požar prvi 15 sat vremena, sve ostalo su kasnije problemi. Ono što ćemo dobiti sljedeće godine, dobit ćemo 10 remontiranih helikoptera. Već sada početkom 12. mjeseca dolazi nam prvi i kroz 19. znači još 10 koje možemo staviti u funkciju gašenja, u funkciju prevoženja i tako dalje. Mi u okviru Hrvatske vojske ono što želimo, gradimo jedan hangar. Na Zemuniku imamo jedan hangar. Gradimo još jedan hangar upravo s ciljem da bi ispravnost tehnike da bi bila još bolja. Jer vidimo koliko je tehnika bitna u potpori uz ljude koji voze taj kanader, odnosno air traktor. Jasno da je ključ ulagati u vatrogasnu opremu. Ja apsolutno podupirem ovo što je rekao general Markač u standard, da se to sve događa u Hrvatskoj. Ne vidim razloga. Znači, jasno, uz zakon, tu je vlada, tu smo svi skupa, tako da ta sredstva, ta oprema, sve ono što se može, apsolutno puna potpora da se to dogodi u Hrvatskoj. Hvala vam lijepo, gospodine Sanader, predsjednik ste vatrogasne zajednice. Čuli smo dakle kritiku vezanu uz vozni park naših vatrogasaca. Čuli smo između ostalog i gospodina Tucakovića koji kaže da ima sve manje ljudi, da bi trebalo osmisliti neku bolju financijsku motivaciju kad ljudi idu na teren pa spavaju na zemlji 2 sata između 24-satna gašenja. Dakle, jel se može nešto u tom smislu napraviti? Pa to je više pitanje za vladu nego za vatrogasce. A vi stišete vladu, ne? Molim? Mi stišemo vas, a vi vladu. A da, dobro, to je okej. Okay. Znači, kao predsjednik Old Timer kluba, ja sam to već prošle godine rekao, da je 17 godina prosjek bio vatrogasnih vozila u javnim postrojbama, a 23 u dobrovoljnim vatrogasnim društvima. I mi jako dobro znamo, imamo standardizaciju opreme. Mi smo sve propise donijeli, sve ono što je evropski standard, apsolutno znamo. Ali kupovina vozila, evo Ministarstvo poljoprivrede je sad kupilo 70 vozila, 30, 40 kombija i 30 pick-upova. Sad će Ministarstvo unutarnjih poslova ide u nabavku 90 vozila. I to su znači, obnavlja se ipak. A gledajte, to su te aktivnosti koje radi vlada kroz ova naša nadležna ministarstva i to je taj impuls vatrogascima. To je ono, jer nekad nismo imali s kim ni razgovarati. Ali vatrogasci kažu što im treba. I ja ne dopuštam nikom. Ja odlično gledam svaki dan vijesti i vidim sve puste novinare, ali sam jako loš novinar, ne mogu se s vama uspoređivati. Tako i to. Vatrogasni zapovjednici, vatrogasna organizacija u Hrvatskoj postoji 150 godina.
Da su svi tukci, stvorilo bi se 10 pametnih ljudi. Mi danas imamo diplomirane inženjere, vrhovne zapovjednike naše koji su vodili sve velike požare. I ne dopuštam da niko nam dijeli lekcije kakva vozila treba, što treba. To će vatrogasci odlučiti. A ovi ljudi kupuju. Tako je sad s Ministarstvom unutarnjih poslova. Tako je s Ministarstvom poljoprivrede. Mi nismo rekli u koga će se kupovati, ali smo rekli hoćemo ovdje pick-upove, hoćemo kombije, tamo smo rekli hoćemo navalno, dugo, kratko, šumsko vozilo i cisterne, a vlada onda kupuje. Po tržišnim uvjetima, natjecanjima, to nije naš problem. Znači, vatrogasci se s tim ne bave, ali vatrogasci zahtijevaju, inzistiraju, ne dopuštaju da je niko pametuje u smislu koji tip vozila i tu imamo jasne standarde. Jel vam pametuju? Ma uvijek se nađe neko pametan. Isto kao vama novinarima. Vidite, svi bi bili danas novinari, a ne možemo biti svi novinari. Vi ste vrsni novinar. A tako i vatrogasci, evo vidite ovi moji zapovjednike dole. To su ljudi koji su 20 godina zapovjednici. To su zapovjednici koji su vodili najveće katastrofe Hrvatske požara. I oni su ti koji moraju voditi sustav, oni su ti koji će kada što im treba. A vlada, odnosno neko koji ima ručio, novce... vlada plaća. Tako je, može. Tako je, treba. Dobro. Plaća. Europa plaća, dobro, Europa plaća. S nama i počasni predsjednik vatrogasne zajednice, gospodin Franjo Gregorić. Slušamo vaše pitanje, vaš komentar. Ja bih se priključio raspravi sa, na način da je zadovoljstvo slušati kako funkcionira domovinska sigurnost. Mislim da je to bio veliki iskorak koji je učinjen pred godinu i pol dana i da taj iskorak je dao ono što smo danas imali prilike vidjeti. Nove tehnike izviđanja specijalno šumskog i poljoprivrednog zemljišta, bržu reakciju u dojavi, bržu reakciju u dolazak na požarište. Tako da ja danas kad govorim kao vatrogasac, koji sam 50 godina vatrogasac, nisam uvijek bio operativac, danas sam prestar za operativu, ali tu ima jako puno operativaca. Hrvatska vatrogasna zajednica i hrvatski vatrogasci, po podacima koji su vidljivi i danas iz izvješća glavnog vatrogasnog zapovjednika gospodina Tucakovića, vidi se da smo imali relativno male štete, relativno nikoga, niko da nije stradao vatrogasno. Jedna smrtno stradala osoba. Ali ta je stradala de facto u požaru na kontinentu kada je ostala sama, jer se nije poštivao propis. Sve ovo dole što je rađeno, gdje su bili veliki požari na Jadranu, ta stvar je rađena vrlo dobro i odlično odrađena. I sa strane Ministarstva obrane, bilo je impozantno gledati da vidiš ministra obrane malte ne na svakom požarištu. Ministarstvo unutrašnjeg poslova na svakom požarištu. Tako da to... Čak i ostavke je dao. Pa sad ne znam da li je dao, to je bio ljud, pa je onda nešto rekao, ali sigurno iza toga ne stoji. On previše ozbiljan čovjek da bi tako nešto stajao. Ono što hoću posebno naglasiti, da ste mi vi kao direktor Hrvatskih šuma vrlo dobro analizirali šta nas očekuje. Mi ćemo imati sve više i više problema upravo zbog toga jer se klima mijenja. Vi sve manje kiše, ljetni period je sve duži, a nama je itekako važno gasiti požar, pogotovo na priobalju, neće isključiti kontinent, tamo je toga bilo ipak puno manje, jer je to indirektna šteta u turizmu, u gospodarstvu nemjerljiva. Zato sve ovo što radite u ovoj organizaciji, uključujući ove naše prekrasne pilote koji su radili čitavo vrijeme vrlo dobro, nemojte zaboraviti vatrogasce. Dobrovoljni i profesionalni vatrogasci su organizacija, dobro je rekao, 150 godina. Ustrojeni su kao vojska. Ja sam potpredsjednik Hrvatskog crvenog križa, mi smo dobro ustrojeni, ali nikako ne kao vatrogasci. Tu su naši kolege iz Gorske službe spašavanja. Prema tome te ekipe rade non stop. I mislim da zaslužuju modernizaciju opreme o kojoj je danas bilo dosta riječi. Ja se priključujem želji našeg prijatelja generala Markača da što više opreme bude proizvedeno u Hrvatskoj. Jer standardizacija je posljedno to. Ali se treba proizvoditi u Hrvatskoj. Hrvatska ima kvalitetne i sposobne proizvođače opreme svih vrsta. Od motornih vozila, cisterni, pumpi pod pritiskom i tako dalje. To se sve skupa da napraviti. Zato na kraju bih želio još naglasiti. Peti mjesec je mjesec zaštite od požara svake godine. Do petog mjeseca imamo vremena. Molim vas, preventiva je ipak temelj svega. Sve ostale kurativa. Preventiva. Za nju su odgovorni lokalni organi, odbori, općine i tako dalje. Prema tome, tom poslu posvetiti se malo više i vjerojatno se to može učiniti po ovoj vertikali koju nudi kao rješenje domovinska sigurnost. Hvala.
Hvala lijepa bivšem premijeru Franji Gregoriću, počasnom predsjedniku vatrogasne zajednice na ovom komentaru. Moje zadnje pitanje je za predsjednika uprave Hrvatskih šuma, gospodina Jakupčića. Stalno slušamo Alepski bor, korov, pa šta taj bor tako? Meni je najljepše leći na plažu, hlad borova, slušati cvrčke. Pa to je dio naše ove mediteranske kulture i nasljeđa. Je li taj Alepski bor toliki problem? Evo ovdje je naš kolega šumar, zadarski župan. I on je povukao paralelu jednu. Veli, koliko god hrast lužnjak vrijedi za Hrvatsku, a vrijedi zaista puno, toliko vrijedi i hladovina ispod bora. I zaista nije daleko od istine. Dakle, Alepski bor je vrsta koja se najlakše obnavlja, najlakše urašćuje u opožarene površine, najlakše osvaja napuštena poljoprivredna zemljišta, okućnice, stare vinograde itd. Alepski bor je vrsta koja stvara tlo i uvjete za druge vrste, autohtone vrste koje dolaze poslije Alepskog bora. Dakle, Hrvatske šume idu na mješovitost tih mediteranskih sastojina. Ta makija i visoka šuma, dakako, imaju prevažne opće koriste funkcije šume i proizvodnja kisika i ponor ugljika i erozija, zaštita vode, mikroklima i tako dalje. I osnovni cilj poduzeća Hrvatske šume u toj protupožarnoj zaštiti, dakako pored spašavanja ljudi i imovine, je sačuvati te i takve naše šume na kršu od devastacije i nestajanja. Gospodine Tucakoviću, završna misao, kako će biti ova sezona? Dobro pitanje, no meni dozvolite da se zaista zahvalim vama, Hanza Mediji, Goranu, Jutarnjem listu i svim sudionicima u provođenju i naravno donošenju novog programa aktivnosti Vlade Republike Hrvatske. Sezona će biti, što reći, biće onaka kakva će biti, neću ništa umotati, zavisi kako ju pripremio. Mislim, kvalitetna priprema, upravo ova preventiva o kojoj svi govorimo na svim razinama, mora donijeti, dati jedan uspjeh. Međutim, požara će biti, požari će se događati. Vatrogastvo na području jedinica lokalnih samouprava, područnih samouprava je organizirano, možemo to reći. Naravno, onaj problem što je nedostatkom ljudi će nam se pojavljivati i zbog drugih raznih razloga. Međutim, na vrijeme se pripremiti. Zahvala ministarstvima i ministru unutarnjih poslova, ministru poljoprivrede, posebno zahvala ministru i potpredsjedniku Vlade Krstičeviću na potpori, ali i na ulaganjima u sustav hrvatskog vatrogastva, jer ulaganje u vatrogastvo je bolja budućnost i sigurnost svih turista i svih građana u Republici Hrvatskoj. I naravno, taj proces mora postati kontinuiran, kako u opremanju vatrogasaca, tako i u nabavci vatrogasnih vozila. I još jedan put hvala svima i naravno, prije svega, zahvala i kolegi Sanaderu na suradnji koju smo do sada imali, i državna uprava i naravno, državna uprava više neće biti od 1.1. Hrvatska vatrogasna zajednica će nastaviti i nadam se prije svega komunikaciji, razmjeni informacija i uspjehu u idućoj sezoni, naravno uz dobru pripremu. Hvala vam lijepa, dame i gospodo, bili su ovo naši panelisti. Požari u Hrvatskoj, obrana i prevencija bila nam je danas tema. Nastavit ćemo ovo druženje u neformalnom ambijentu. Svi ste pozvani na ručak, dakle u susjednoj dvorani, u dvorani Paris. Dođite na prigodni domjenak i tamo izmijenite dalje iskustvo. Hvala vam lijepa.